Otvaram 30. sjednicu Županijske skupštine. Pozdravljam sve nazočne, posebno župana, zamjenike župana, potpredsjednika i potpredsjednicu Županijske skupštine, pročelnike upravnih tijela, ravnatelje ustanova, predsjednike uprava trgovačkih društava, predstavnike sredstava javnog informiranja i sve one koji nas prate putem društvenih mreža. Utvrđujem da je prema evidenciji sjednici nazočno 36 vijećnika, što predstavlja potrebnu većinu za pravovaljano odlučivanje. Poziv za sjednicu s prijedlogom dnevnog reda i materijalima upućen vam je dana 3. rujna 2024. A sad koristim i samo trenutak da vam najavim kako će svečana sjednica biti 30. rujna u ponedjeljak u Hrvatskom narodnom kazalištu u 11 sati. Jasno, dobit ćemo svi i pozive za tu svečanu sjednicu, ali čisto da znate i planirati svoje obveze. Budući da ste upoznati sa sadržajem točaka dnevnog reda, otvaram raspravu o dnevnom redu. Zaključujem raspravu i dnevni red stavljam na glasovanje. Tko je za? Hvala. Protiv? Utvrđujem da je dnevni red prihvaćen jednoglasno s 36 glasova za. Prelazimo na aktualni sat koji traje 90 minuta, to jest do 10:36. Prvi se prijavio kolega Ante Popović, izvolite. Podsjećam da imate pravo postaviti jedno pitanje u trajanju od 2 minute. Odgovor može trajati najdulje 3 minute, nakon toga još jedno dopunsko u vezi s time do 2 minute i odgovor je na dopunsko 2 minute. Eto. Zahvaljujem predsjedniče, pozdravljam sve skupa. Kolegice, kolege, pročelnike, pročelnice. Ja vas ljubazno molim za tišinu. Ako imate nešto, slobodno izađite. Mogu ja, možu. Može, hvala. Pitanje za pročelnika Đonića, pa bih molio da poslušam. Nakon višemjesečnog ignoriranja i davanja nepotpunih informacija roditeljima jednog djeteta u osnovnoj školi Bijači, škola ostvarila svoj cilj. Prebacila je dijete iz produženog boravka u obični razredni odjel, ali postupajući nezakonito. Naime, radi se o djetetu koji ima zdravstvenih problema i po mišljenju liječnika je alergično na određenu vrstu hrane. Roditelji su se u više navrata obratili školi kako bi dogovorili da se djetetu osigura posebna vrsta prehrane, jer inače je takva praksa u ostalim školama. Jedini odgovor koji su dobili je kako škola nema uvjete za pripremu posebne prehrane, vrste prehrane, to citiram znači iz odgovora škole, kako je sve roditeljima objašnjeno u kakvim okolnostima i mogućnostima škola radi. Postavlja se pitanje zašto je osnivač dozvolio organizaciju produženog boravka ako po mišljenju škole za to nema uvjete. Isti problemi su se nastavili krajem kolovoza kada škola obavještava roditelje telefonskim putem da će njihovo dijete prebaciti u drugi razredni odjel bez ikakvog objašnjenja. Škola u nijednom trenutku nije pokazala empatiju prema djetetu i njegovom zdravstvenom statusu. Ide se toliko nisko da se škola u jednom dopisu obratila roditeljima podcjenjivačkim tonom. Cijeli ovaj slučaj je nastao zbog nepotpisivanja skandalozne izjave gdje se roditelji odriču posebne vrste prehrane. Naime, predmetna izjava nema nikakve elemente pravno valjanog dokumenta i kao takvu roditelji su je odbili potpisati. Iz svega navedenog je vidljivo kako škola od samog početka pojavljivanja problema nije htjela osigurati posebnu prehranu djetetu, što je vidljivo iz svih njihovih postupaka. Škola je dijete prebacila u drugi razredni odjel bez suglasnosti roditelja, ali je problem ostao isti. S obzirom da je pročelnik upoznat i bio sam osobno na jednom sastanku, ćemo tako reći, molio bi odgovor zašto osnivač nije reagirao, zaštitio dijete, te ima li osnovna škola Bijači uvjete za produženi boravak. Hvala. Hvala. Pročelnik Tomislav Đonulić.
Poštovani vijećniče, upoznat sam sa ovom situacijom. Naime, osnovna škola Bijači provodi produženi boravak u kontinuitetu već godinama i ima sve uvjete za provođenje tog programa od školske kuhinje, blagovaonice, prostornih uvjeta, kadrovskih uvjeta i svih ostalih uvjeta koji su potrebni da bi se produženi boravak u potpunosti i u cijelosti mogao osigurati na tom mjestu. Ono što koliko sam informiran preko škole, dakle, radi se o tome da roditelji nisu, po onome što su naša saznanja iz škole, dostavili potpunu i cjelokupnu dokumentaciju o zdravstvenom stanju djeteta. Postoji jedno liječničko izvješće u kojem se sumnja na intoleranciju hranom, a koja nije prema navodima škole potvrđena. I zbog toga škola vjerovatno je očekivala da će roditelji dostaviti dodatnu medicinsku dokumentaciju koja je, koliko sam upućen od škole, i potraživana od roditelja. Međutim, roditelji je nisu dostavili. Iz tog razloga dijete je bilo uključeno u program predškolskog odgoja i u prehrani kao i sva ostala djeca. Što se tiče ovoga upisa djeteta u redoviti razredni odjel, koliko imam informaciju, svi roditelji čija djeca idu u produženi boravak moraju potpisati ugovor sa školom o sufinanciranju tog programa. Roditelji ovog učenika nisu to učinili. Škola je dijete prebacila u redovni razredni odjel kod učiteljice koja već provodi program, odnosno radi sa djecom u tom razredu. Evo, toliko informacija imamo. Kažem, upise u škole i raspored djece u školi u razredima rade stručne službe i sama škola. Nismo, dakle, izravno uključeni u tom dijelu, osim kod upisa učenika u prve razrede. Hvala pročelniku. Dopunsko pitanje, kolega Popović. Pročelnić, škola laže. Odgovorno to tvrdim. Jel mi možete to, jesu se oni pisano očitovali ili samo rekli na telefon ili tako nešto? Ovako, odgovor škole je da oni nemaju uvjete pisanom tragu. U pisanom tragu. Znači, to ko je ili napisao ili rekao, laže. Ja odgovorno tvrdim da laže. Znači, svi skupa ignorirate jedno dijete. To je strašno. Da li je roditelj pogriješio u nečemu? Možda i je, neće u to ulaziti. Ali 6 mjeseci ignorirati tako nešto, po meni da to ne zaslužuje ni jedno dijete u ovoj državi. Ali evo sad ću nešto iskomentirati, nisam mislio s obzirom. Kolega, dopunsko pitanje. Nema dopunsko, imam pravo minutu. Znači, iskomentirati. Nemate komentirati, imate za dopunsko pitanje. Nije odgovor. Pitajte što želite. Evo. Ne moram odgovoriti. Ja se nadam da ćete poduzeti sve. Jer ja se sigurno neću zaustaviti i ovo ću gurati ovu priču. Zato bih vas molio da razgovarate sa školom i da riješite ovaj problem. Hvala lijepo. Odlično. Pročelniče, li ima potrebe odgovore? Hvala. Sljedeći je kolega Alen Gojak. Dobro jutro svima. Imam pitanje za pročelnicu Mariju Vuković. Sukladno zakonu o zaštiti okoliša, nadležni upravni odbor za zaštitu okoliša dužan je voditi bazu registra onečišćavanja okoliša za Splitsko-dalmatsku županiju i isto unositi podatke o vrsti, količini, načinu i mjestu ispuštanja onečišćenih tvari i otpada u okoliš. Provjeru potpunosti i vjerodostojnosti vrši Upravni odbor za zaštitu okoliša županije. Iste je dužan dostaviti verificirane podatke ministarstvu do 15. lipnja tekuće godine za prethodnu godinu. Je li Upravni odbor izvršio provjeru i koliko je prijavljeni onečišćivača u istu bazu uneseno? Hvala. Hvala. Pročelnica Marija Vuković.
Dobro jutro svima. Sve vas lijepo pozdravljam. Hvala na pitanju. Ovo pitanje je nama značajno iz razloga što je to jedna od nadležnosti ovog upravnog odjela. Naime, Zakon o zaštiti okoliša je propisao da znači svake godine za prethodnu godinu svi onečišćivači sa područja županije su dužni dostaviti svoje podatke o ispuštanju u tlo, zrak, vode i također i proizvođači otpada, sakupljači otpada i oporabitelji otpada. Znači, sve te podatke su dužni dostaviti u bazu koju je oformilo ministarstvo i ministarstvo vodi tu bazu, a svaka županija, znači svih 20 županija i grad Zagreb su dužni dostavljati svoje podatke za sve onečišćivače na svom području. Svake godine za prethodnu godinu do 1.3. ti podaci moraju biti dostavljeni, upravni odjel ih mora provjeriti, verificirati i verificirane podatke dostaviti ministarstvu, jer se ti podaci dostavljaju Europsku komisiju. Zašto su bitni ti podaci, odnosno ta baza? Ta baza je javna, znači svi je mogu pregledavati. Često puta je ovdje pitanje koliko imamo otpada, koliko odvajamo otpada, koje vrste otpada se pojavljuju u našoj županiji. Znači, dovoljno je ući u tu bazu i pregledat bazu, jer su pojedini podaci dostupni. I doista se može dobiti prava informacija o znači, otpadu, skupljenom otpadu, komunalnog između ostalog otpadu i svim vrstama opasnog otpada. Ti podaci su jako bitni poslije za izradu planova, za strategije koje se rade što se tiče gospodarenja otpadom. Primjerice, evo, mi sad smo u izradi plana gospodarenja otpadom za Splitsko-dalmatinsku županiju i ta baza će nam biti vrlo značajna. Često puta se možda i brka pojam da je županija nadležna za stvari koje je propisao zakon o gospodarenju otpadom, primjerice odvajanje otpadom, ali nije zakon o zaštiti okoliša i zakon o gospodarenju otpadom. Jasno je razlučio koje su nadležnosti županije, a koje su nadležnosti jedinica lokalne samouprave. Tako da ovi poslovi, znači skupljanje tih podataka je u nadležnosti županije. Do 15.6. ti podaci se dostavljaju ministarstvu i ministarstvo dalje svoje izvješće dostavlja Europskoj komisiji. Evo, ja mislim da sam vam rekla sve. Hvala lijepo. Hvala pročelnice. Nema potrebe za dopunskim pitanjem. Sljedeći je kolega Jakov Prkić. Hvala predsjedniče. Dobro jutro kolegice i kolege. Ja imam pitanje, sad ne znam, ili za pročelnika za opću upravu Josipa Matkovića ili za pročelnicu za turizam pomorstvo Mateju Dorčić, ali valjda će biti jasnije iz mog pitanja ko će odgovoriti. Znači, nedavno u dnevnom tisku objavljen tekst kako je turistička inspekcija državnog inspektorata utvrdila kako ugostiteljski objekt pored bazena Jadrana na Zvončacu ima ležaljke i suncobrane koji su tu temeljem rješenja izdanog od nadležnog upravnog tijela u Splitsko-dalmatinskoj županiji kojim se odobrava trgovačkom društvu pružanje ostalih turističkih usluga i to iznajmljivanje 62 ležaljke i 21 suncobrana na cijeloj površini jedne polovine duljine zapadnog ruba bazena. I sad vas molim, pročelnika ili pročelnicu, da mi dostave preslik tog rješenja, jer meni je nekako čudno da neko tu na pomorskom dobru, znači mimo koncesije, mimo dozvole na pomorskom dobru, može imati ležaljke. Ako je to nekakav treći način da dođe do ležaljke suncobrana, možda ne bi bilo loše, kolega Matejas, da vi uputite možda vašeg načelnika Roščića kako da jednostavnije rješava te probleme u vašoj Baškoj vodi, nego da se natežete s njime svako malo, kao što vi obično i radite. Tako. Hvala. Naravno, jasno mi je, vjerojatno to nemate sad pri ruci, ali kad bude negdje, da mi dostavite. Hvala. Hvala, pročelnica Dorčić. Hvala.
Poštovani predsjedniče, poštovani zamjenici, poštovane vijećnice i vijećnici, župane, zamjenici, kolege pročelnici, predstavnici medija, sve vas lijepo pozdravljam. Evo, vijećniče Prkić, zahvaljujem na postavljenom pitanju. Ja sam rješenje pripremila, pa vam ga mogu i danas uručiti, a mogu vam poslati mailom što vam je zgodnije. Znači, činjenica je da je Državni inspektorat, turistička inspekcija postupala na predjelu kompleksa Jadran, te da nas je obavijestila da je zatekla nekoliko situacija, između ostalo, kako ste i sami spomenuli, da društvo Jadran, odnosno tvrtka Balerina d.o.o. ima ishođene minimalno tehničke uvjete od strane tadašnjeg ureda državne uprave službe za gospodarstvo. U svrhu razjašnjavanja, možda svi ne znaju, znači tek 2020. godine pripajanjem ureda državne uprave taj dio službe za gospodarstvo koji je vezan za minimalno tehničke uvjete i kategorizaciju je pripojen županiji i odjelu za turizam i sad funkcionira u samostalnom odsjeku za kategorizaciju i minimalne uvjete. Ono što ja mogu vama potvrditi, a vezano za vaše pitanje, da je dana 1.7.2016. godine ured državne uprave u Splitsko-dalmatinskoj županiji služba za gospodarstvo izdala rješenje kojim se odobrava tvrtki Balerina d.o.o. pružanje ostalih turističkih usluga i to iznajmljivanje 62 ležaljke i 21 suncobran na cijeloj površini jedne polovine duljine zapadnog ruba terase sportskog objekta bazena Jadran. Ovo rješenje upisano je u evidenciju odobrenja pod brojem 53. U samom obrazloženju, da ga ne čitam sada, ukratko to rješenje, odnosno odobrenje, povezuje se sa zaključkom grada Splita kojim daje na upravljanje bazen Jadran, isto iz 2016. godine, konkretno sa danom 11.3.2016. temeljem kojeg je tog zaključka grada sklopljen ugovor kojim je grad dao na upravljanje športskom društvu Jadran i dostavljen je ugovor o zakupu na 10 godina koji traje zaključno sa 3. mjesecom 2026. znači od 16. do 26. na 10-godišnji period gdje se sklapa, znači, ugovor o zakupu za predmetno područje između Balerine d.o. i sportskog društva Jadran, a sve vezano za taj zaključak o upravljanju izdanom od strane grada Splita. Ono što moram priznati da i mi kao tijelo nismo bili upućeni da uopće postoje takvi upisnici, jer naime oni se od 2017. godine više kao takvi ni ne vode. U periodu od 2007. do 2017. na snazi je bio zakon o pružanju usluga u turizmu koji se 2017. mijenja i donošenjem tada novog zakona ovaj dio potpuno ispada iz zakona i niti tadašnja služba za gospodarstvo od 2017. na ovamo, ani pogotovo ne odsjek za kategorizaciju minimalno tehničke uvjete u županiji nije imao nikakav pravni osnov izdavati. Znači, ovo je izdano u periodu kada se primjenjivao zakon o pružanju usluga u turizmu iz 2007. godine. Obzirom da nismo do sada imali nikakav ovakav slučaj, jer kolege s kojima sam razgovarala, koji su tada radili na tim upisnicima, naime, izdavali su ih na godinu dana, jer je bilo vezano za tadašnje koncesijsko odobrenje. Ovo je zapravo jedinstven slučaj, koliko je nama poznato, možda iskrsne još neki, da se na temelju ugovora o zakupu daje, ali je zakon o ugostiteljskoj djelatnosti tada njih obvezivao da moraju izdati rješenje za pružanje svakakvih turističkih usluga, sandoline, pedaline, daske, pa i ležaljke i suncobrani. E sada, obzirom da na situaciju da sadašnji propisi ne poznaju ovakvo rješenje koji bi izdavao odsjek za kategorizaciju i minimalne uvjete, uputili smo pismeno prema Ministarstvu turizma sa pitanjem, obzirom da iz prijelaznih i završnih odredbi tadašnjeg zakona, odnosno sadašnjeg iz 2017. ne piše način rješavanja ovih postupaka, pa smo tražili pojašnjenje da li ovo rješenje danas ima nekakav pravni učinak i kakva je eventualna procedura za ukidanje istoga, obzirom da je turistička inspekcija od nas tražila da revidiramo minimalno tehničke uvjete, a samim time i ovo rješenje koje smo našli u predmetu. Tako da, evo, nadam se da sam vam odgovorila, ja ću vam odmah dati primjer pa da imate. Hvala. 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 Kolega Prkić, nema potrebe za dopunskim. Sljedeći je kolega Toni Garac.
Dobro jutro svima. Pozdravljam župana, zamjenike, pročelnike, vas, kolegice i kolege, predsjedniče skupštine, predstavnike medija i sve ostale. Pitanje je upućeno županu Blaženku Bobanu, a radi se o sljedećem. Dakle, roditelji iz ili gospodinu Đonliću koji je pročelnik odjela, pa kogod odgovori. Dakle, roditelji iz obrtničko-industrijske škole u Imotskom, to je strukovna škola, čija su djeca učenici s teškoćama u razvoju, njih je 10 u posebnom raznom odjelu. U prošloj školskoj godini su svatko imao svog pomoćnika u nastavi. Ove školske godine nema svak svog pomoćnika u nastavi, nego idu dva pomoćnika na njih 9. Razlog tome je izmijenjen pravilnik o pomoćnicima u nastavi koje je Ministarstvo znanosti i obrazovanja promijenilo u srpnju ove godine i to je stvorilo konfuziju toj školi, mislim školi u Omišu i eventualno još jednoj školi u našoj županiji koja se zatekla s istim problemom. Prošli tjedan, odnosno ovaj tjedan sam razgovarao sa pročelnikom Đonlićem pa je najavio da naša županija, odnosno gospodin župan, ima sastanak u ministarstvu s ministrom na ovu temu, ovog problema pomoćnika u nastavi. Zanima me, gospodine župane, jeste bili na tom sastanku i ako bi nas mogli izvijestiti o zaključcima sa tog sastanka i hoće li se ovaj problem riješiti. Dakle, trenutno tih 9 učenika iz posebnog raznog odjela, dakle učenici s teškoćama u razvoju, ne idu u školu, dakle ne idu cijeli ovaj tjedan u školu, a ravnatelj škole je doveden u jednu izrazito neugodnu situaciju, da od prošle školske godine gdje ima 9 pomoćnika u nastavi, sam mora izabrati 2 koja će nastaviti sa svojim radom, a ostalima se zahvaliti. Dakle, roditelji su nezadovoljni, učenici u problemu, ne idu u školu. Razlog je, koliko ja tumačim, izmijenjen pravilnik ministarstva i on u svom članku 5 u stavku 9 i 10 definira to da u posebnom raznom odjelu može biti samo 2 pomoćnika u nastavi. Evo, molio bih za odgovor. Hvala lijepo. Hvala. Riječ ima župan Boban. Poštovani predsjedniče, poštovana dopredsjednice županijske skupštine, poštovane vijećnice, vijećnice, stručne službe, gospodo iz medija, s obzirom na moje prvo današnje javljanje, srdačno vas pozdravljam i želim uspješan rad na današnjoj sjednici, jubilarnom 30. sjednici županijske skupštine. Da, prošli četvrtak, odnosno petak, kod mene su bili roditelji iz strukovne poljoprivredne škole iz Kaštela, i uistinu su s pravom negodovali vezano na izmjenu pravilnika o asistentima u nastavi, a poglavito u strukovnim školama. 4 su Imotski, Omiš, Obrtno-tehnička u nas i u Kašteljima poljoprivredna škola, koji imaju ozbiljnih problema. Problema ne samo da je u jednom razredu samo jedan, eventualno po odobrenju županije, 2 asistenta na 6 i više djece kojima je to potrebno, nego je problem i druge naravi, što nije kroz pravilni sagledano, a to je da su ljudi, djeca idu na praktičnu nastavu. I jedan danas u Obrtno-tehničkom Splitu ide, ne znam, u stolarsku radionu, a drugi ide u nekakvu drugu elektroradionu. Ne može se asistent cijepati na pola i prati djecu. Ponukan tim, ja sam dogovorio sastanak, nije bio ministar, on je bio sa predsjednikom vlade, ali je bio cijeli tim ljudi, bila je državna tajnica, bio je ravnatelj, bili su i struka, ja sam im to pojasnio, sve to skupa i oni su shvatili, na nama je bilo da uputimo im dopis i to im pismeno obrazložimo. Usmeno mi je rečeno, a strpit ćemo se danas tijekom dana, eventualno u ponedjeljak, da će taj pravilnik, jednom riječu, neće važiti za strukovne škole, nego će stari pravilnik važiti za strukovne škole, uvažavajući argumente koje sam ja na tom sastanku
iznio. Moram reći da i iz drugih županija su kolege čule za moje promptno reagiranje gore. Izvali su me i evo, zahvaljuju i oni jer je zaista se reagiralo promptno na ovaj način na koji sam vam sada rekao. Što ne znači da smo u potpunosti riješili problem. U strukovnom dijelu škola jesmo. Međutim, ljude od struke u ministarstvu su mi obrazložili neke probleme koje oni imaju zbog čega su nosili pravilnik. Naime, jako mali su prostori gdje oni rade i sada kad jednom malom prostoru ima 6 učenika, 7, 9 evo u vašem slučaju i toliko asistenata, zaista je učitelju i nastavniku nezgodno raditi u takvim okruženjima. A onda i onaj malo jedan drugi vrsta problema, znate, i asistenti često ima njih razni profila. Možda nekad i oni su bili učitelji nastavnici pa su ostali bili višak tehnološki ostali i onda se dogodi da, a oni ne shvaćaju da je njihova pozicija biti asistent učeniku. A onda oni za vrijeme nastave dociraju učitelju što bi trebao i kako bi trebao. Dakle, treba sagledati i te situacije ima. Ali onda je konačno rečeno da će se promijeniti dio pravilnika, međutim neće to ići tako brzo, vjerojatno cijelo ovo polugodište, da će stručno povjerenstvo koje inače egzistira na razini svake županije procjenjivati od slučaja do slučaja ako je nekakvom djetetu potrebno zaista samostalan, samo za njemu asistent, ali onda bi to individualno se radilo od slučaja do slučaja. Mi smo bili spremni preuzeti dio obveza materijalnih troškova, zato evo, hvala Bogu, nadam se da neće trebati u nastavku oko toga. Evo, hvala vama. Hvala. Kolega Garac, dopunsko. Samo još zahvaljujem županu na odgovoru i želim vjerovati da će se stvarno taj problem riješiti. Nevjerojatno mi je da bi možda razlog ovog pravilnika bio neka financijska ušteda. Mislim da će se svak složiti ovdje u ovoj dvorani, svatko razuman da ima 100 drugih stvari na kojima se nešto može ušparati, a ne na pomoćnicima u nastavi, odnosno na učenicima s teškoćama. Ako se, kažem, ako se, ne daj Bože, taj problem ne riješi, jeste li vi suglasni s time da ova županijska skupština, ako to bude potrebno i ako je to ključ rješenja, donese zaključak da mi preuzmemo ko županija sve te obveze. Ako jesmo, evo, ja se bilježim unaprijed moj glas za jednu takvu odluku da mi, ako se stvar zakomplicira do kraja, snesemo sve financijske troškove za pomoćnike u nastavi. Hvala. Hvala, evo, dopunsko pitanje, odgovor župana. Moram reći da uistinu nije problem financijski troškova ni samo u ministarstvu. Pojasnio sam dva problema kojima se oni sreću prilikom donošenja pravilnika i ja sam s tom inicijativom išao gore, ali nije potrebno jer su to u konačnici europska sredstva, dio sredstava će čak i vratiti ovim pravilnikom. Mi možemo proizvesti tako to bude, međutim, opet treba mijenjati pravilnik. Nisu nam, ni njima ni nama nisu problem financijska sredstva, nego uskladiti pravilnik. Hvala. Sljedeći je kolega Marin Rožić. Dobro jutro, lijep pozdrav svima prisutnima i onima koji nas prate na YouTube kanalu. Evo, ja bih uputio pitanje pročelniku Anđelku Kataviću. On je upoznat sa ovim slučajem jer je prije par dana, znači 8.9. dobio na mail ove podatke, a radi se o rješenju za minimalne tehničke uvjete koje je izdala savjetnica za gospodarstvo iz ovog upravnog odjela, koji su nepravomoćni, a ona se poziva na odobrenje gradonačelnika Trogira, koji je također nepravomoćan, pa bi ja sad obrazložio o čemu se radi. Rješenja za minimalne tehničke uvjete savjetnice za gospodarstvo Splitsko-dalmatinske županije iz upravnog odjela za gospodarstvo EU fondova i poljoprivredu od 13.7.2023.
znači prošle godine, koja je izdala rješenje s kojim se utvrđuje da prodajni objekt oprema, sredstava, štand izvan tržnice na lokaciji u Trogiru na otoku Drvenik Veliki na dijelu katastarske čestice 4567/1 ispunjava minimalne tehničke i druge uvjete, je nepravomoćan i djelatnica je postupila protuzakonito iako se poziva na odobrenje gradonačelnika Bilića od 28.6.23. za postavljanje kioska, kamp kućica, prikolica i slično za prodaju van tržnog prostora. Za izdavanje navedenog rješenja za minimalne tehničke uvjete nisu ispunjeni zakonski uvjeti za izdavanje istog, budući da se radi o privatnom poljoprivrednom zemljištu, nema vlasničkog lista, nema suglasnosti drugih suvlasnika zemljišta, zemljište nije parcelizirano, te je suvlasništvo kao idealni dio vlasništva svakog suvlasnika, nema građevinske ili uporabne dozvole za objekt i sve je protivno prostorno-planskoj dokumentaciji. Znači, ona je izdala na osnovu odobrenja gradonačelnika bez da je provjerila ove podatke, a gradonačelnik Trogira Ante Bilić izdavanjem odobrenja od 28.6.23. na koji se poziva djelatnica upravnog odjela i ponovo ove godine je gradonačelnik Bilić izdao to odobrenje 2.7.24. za postavljanje kioska, kamp kućica, prikolica i slično za prodaju van tržnog prostora na privatnom zemljištu, a temeljem odluke o mjestima za trgovinu na malo izvan prodavaonice na koje se gradonačelnik poziva na tu odluku, smatram da je postupio protuzakonito. Za odobrenje koje je izdao gradonačelnik nisu ispunjeni zakonski uvjeti. Kolega, pitanje. Znači, odobrenje gradonačelnika Trogira i rješenje djelatnice upravnog odjela nije u skladu sa zakonskim odredbama, te je povrijeđen institut prava privatnog vlasništva kao jednog od temeljnih prava pravnog sustava. Zbog toga tražim od nadležnih institucija poništenje navedenog odobrenja gradonačelnika Trogira, iako je odobrenje od 2.7. naznačio da se odnosi na 2.6. do 15.10. i poništenje navedenog rješenja za minimalne tehničke uvjetnice savjetnici za gospodarstvo. A pitanje još nismo čuli. Znači, tražim, pa šta je? Tražim od nadležnih institucija ja poništenje navedenog odobrenja i navedenog rješenja. Dobro. Ja mislim, pročelniče, da nema uopće potrebe, ali ovdje pitanja nije bilo. On traži, neka nađe. Mislim, ja stvarno ne razumijem. Pa postavite pitanje, Bože moj. Evo, poštovano predsjedništvo, poštovane vijećnice i vijećnici, lijep pozdrav svima. Je, dobio sam ovaj mail koji je upućen i navedeni mail sa svim ovim elementima koje ste vi ovdje nabrojili. Tražili smo očitovanje kolegice savjetnice vezano za ovaj dio i mi ćemo nakon što dobijemo njezino očitovanje vezano za ovo, odrediti se o tom dijelu i vi ćete biti pisano obaviješteni o tome što smo sve napravili vezano za navedeni predmet. Ne možemo ad hoc, mi na temelju vašeg zahtjeva, odmah evo poništit ćemo rješenje, postoje određene zakonske obveze koje se moraju, znan da je gradonačelnik vjerojatno protuzakonito to dao prethodnu suglasnost, ali sve u svemu složit ćemo priču tako da predmet bude na jedan pravilan i pravičan način riješen. Hvala lijepo. Hvala. Znači, dopunsko pitanje. Znači, dobija sam odgovor. Na pitanje šta je poduzeo upravni odjel. Hvala. Molim. Sljedeći je kolega Marko Galić. Pitaj. Pozdrav svima, postavio pitanje pročelnici Dočić. Nedavno je objavljen javni poziv za prijavu projekata temeljem programa sufinanciranja razvoja prometa u Splitsko-dalmatinskoj županiji za 2024. godinu. O kakvom programu je riječ, tko su prihvatljivi korisnici i projekti, te o kojem iznosu predviđenih sredstava za ovaj projekt je također riječ. Hvala. Pročelnice, napomena, dakle, 3 minute za odgovor. Poštovani vijećniče, zahvaljujem na postavljenom pitanju.
sam program je otvoren do 3.10. Korisnici predviđeni programom su jedinice lokalne samouprave na području Splitsko-dalmatinske županije. Sredstva osigurana za potrebe programa su 100.000 eura, s tim da svaki korisnik može ostvariti maksimalan iznos od 20.000 eura, ali u okviru jednog projekta može biti prijavljeno više aktivnosti. Ono što je osmišljeno je sufinanciranje projekata prvenstveno od lokalnog, ali i županijskog značaja po pitanju pripreme studijske, projektno-tehničke dokumentacije i tehničke dokumentacije. S druge strane, zamišljeno je sufinanciranje uređenja, postavljanja, rekonstrukcije, obnove, osmišljavanja i svega ostalog vezano za autobusna stajališta na području naše županije. Isto tako, nabava električnih bicikli, kao i svi radovi povezani sa obnovom, rekonstrukcijom, uređenjem nerazvrstane ceste koja je povezana sa tim autobusnim stajalištem. Tako da, evo, pozivam gradove i općine koje nisu do sada se prijavile da imaju do 3.10. da se prijave na javni poziv. Evo, hvala. Hvala. Ima li potrebe za dodatno? Sljedeći je kolega Josip Marković. Dobro jutro svima. Evo, ja isto imam jedno pitanje za kolegicu Dorčić. Znači, zanima me iznos prihoda od koncesija na pomorskom dobru od prvih 8 mjeseci Splitsko-dalmatinske županije. Eto, hvala vam. Hvala. Pročelnica Dorčić. Poštovani vijećniče Marković, zaključno sa krajem kolovoza ove godine uprihođeno je nešto malo više od 1.500.000 eura od naknade za koncesije. Hvala. Hvala. Nema potrebe. Sljedeći je kolega Dragan Maretić. Sve vas lijepo pozdravljam. Ima jedno pitanje za župana. Poštovani župane, Ministarstvo znanosti i obrazovanja propisalo je novi pravilnik za pomoćnike u nastavi koji je donio neke promjene u sustavu. Uočili smo kako su roditelji i pomoćnici pobunili. Možete li nam pojasniti u čemu je problem, hoće li učenici s teškoćama ostati bez pomoćnika i kako eventualno mislite razriješiti taj problem? Hvala. Ovo je pitanje, ja vjerujem, već je odgovoreno sada u sklopu odgovora kolegi Garcu, ali evo, pročelniče, možda sažeto u nekoliko rečenica da bude jasno svima o čemu se radi. Pa dobro, mislim, pomoćnici su tema koja je uvijek aktualna. Upravo je u tijeku priprema i prijava na natječaju Učimo zajedno sa 7 za pomoćnike u nastavi u Splitsko-dalmatinskoj županiji i mi ćemo ih u ovoj školskoj godini imati oko 400 pomoćnika koji će biti angažirani u školama Splitsko-dalmatinske županije koji će se financirati iz projekta. Dakle, nema govora o tome da će djeca ostati bez pomoćnika. Problem je, čuli smo ranije iz županova obrazlaganja, iz pitanja vijećnika Garca, što se problemi su se javili zbog izmjena pravilnika u ovoj školskoj godini, jer je izmjenom pravilnika definirano da posebni razredni odjeli koji se ustrojavaju u školama za djecu sa težim teškoćama, dozvoljeno znači da u posebnoj razrednom odjelu uz predmetnog nastavnika, odnosno uz nastavnika, bude još jedan pomoćnik, odnosno maksimalno dva po dopuštenju osnivača. Međutim, sami smo bili odmah svjesni da će to prouzročiti brojne probleme, poglavito u srednjim strukovnim školama gdje imamo brojna pomoćna zanimanja za djecu s teškoćama koji prate nastavu zajedno i gdje je doista potreban asistent za svakog učenika i mi radimo na tome da se taj problem otkloni. Dakle, on je strukturni, nije samo vezan za našu županiju, za naše škole, vezan je za sve posebne razredne odjele u cijeloj državi. Župan je išao na sastanak u Zagreb, imali smo
vrlo čestu komunikaciju sa stručnim službama u ministarstvu, radimo na otklanjanju tog problema i treba će promijeniti, donijeti izmjene i dopune pravilnika, ali mislim da će i kroz samo tumačenje i uputu koja će biti dana od strane ministarstva biti već neke stvari riješene od idućeg tjedna, a to se poglavito odnosi na ove razredne odjele, posebne razredne odjele za djecu s teškoćama u srednjim strukovnim školama. Tako da evo, radimo na otklanjanju tog problema. Sva djeca koja imaju rješenje imat će i bit će im pružena potpora pomoćnika u nastavi i kažem, malo je problem ispao oko tih posebnih razrednih odjela, ali na otklanjanju tog problema se radi. Evo, hvala lijepo. Evo, iz ovih odgovora nadamo se da će to taj problem biti riješen uskoro. Sljedeća je kolegica, nema potrebe za dopunsko pretpostavljanje. Da, jasno. Kolegica Milija Baldić-Lukšić. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Moje pitanje se odnosi na odluku Upravnog vijeća Doma starih i nemoćnih Split na značajno povećanje cijena smještaja u Domu starih i nemoćnih u Splitu koje iznosi oko 40%. Odluku je Upravno vijeće donijelo 38. Pazite, 38.2024. a poskupljenje je, to vam je petak poslije podne, a poskupljenje je nastupilo 1.9. što je za same štićenike bilo jedan sam stres ili šok koliko je povećanje. To povećanje iznosi po štićeniku u prosjeku negdje od 260 do 300 eura, ovisi o kojoj se kategoriji radi. Ako gledamo inflaciju u Republici Hrvatskoj u 24. prosjek je od 2,2 do negdje do 4, u samom lipnju recimo je najveća bila, pa me zanima otkud je ti 40%. Republika Hrvatska subvencionira 240 eura, Splitsko-dalmatinska županija 625 eura, od toga je 625 eura mjesečno po štićeniku. I kad dodate ovu cifru koliko će sam štićenik, to vam dolazimo negdje otprilike od 1400 do 1500 eura. Privatni domovi su oko 1500 eura. Hvala. Evo, kolegice. Ima, mogu vam to reći. Zanima me, štićenici će poduzeti određene, potpisuju peticiju, javljaju se nama vijećnicima. Da li će župan ili ova naša županijska skupština ili svi vijećnici nešto poduzeti da se ta odluka Upravnog vijeća koja je donesena 38. stavi van snage. Hvala. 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 Odgovor pročelnica Dijana Luetić. Dobar dan svima. Ja bih najprije ispravila vijećnicu Baldić radi nekih netočnih informacija. Najveće povećanje i ne znam zašto se ističe, malo je nespretno ovo, ali to je stvar Upravnog vijeća kad je sazvalo sjednicu. Ja stvarno na to ne mogu utjecati. Ali najveće povećanje koje ide sada 1.9. je u Domu Lovret, 220 eura po korisniku. Znači, ja sam izvukla jednu kategoriju radi da se može uspoređivati. Najviše u ovim našim domovima ima dvokrevetnih soba. Znate da se kategorije njege plaćaju u svim domovima isto, ali evo za primjer, u Zenti dvokrevetna soba sa 447 eura ide na 648, to je povećanje od 201 euro.
Vukovarska 385 na 539, povećanje 154 eura. Stari Grad sa 550 na 570, povećanje 20 eura. Znači, ovi koji su smješteni u Stari Grad, čiji smo mi također osnivač, već godinama plaćaju znatno veće cijene nego korisnici smješteni u Zenti i Vukovarskoj, što je jedan nonsens, ako ćemo ići čak i onim populističkim izjavama da treba subvencionirati, da oni plaćaju poreze, plaćaju ovo, plaćaju i ovi svi isto. U domu Makarska, sami objekt u Makarskoj sa 525 tisuća na 600 eura, u Runoviću je sa 462 na 650, znači u Makarskoj je 75, u Runoviću 188 eura povećanje. I da dalje ne čitam, povećanje je išlo od 10 do 55% u Lovretu. I to su točni, istiniti, vrlo lako provjerljivi podaci. Ovdje bi istakla posebno da kategorija onih za koje je utvrđeno rješenjem nadležnih centara za socijalnu skrb, da nemaju onih koji su ih dužni uzdržavati temeljem obiteljskog zakona, da nemaju nikakve imovine, oni se smještaju u domove i za njih dijelom ili u cijelosti troškove snose ministarstvo. Ali kako su te cijene ministarstva za koje domovi sklapaju ugovor sa ministarstvom znatno niže od tržišne cijene, cijelu razliku nadoknađuje županija i iz decentraliziranih sredstava. Samo da vam kažem da je najveća cijena koju ministarstvo priznaje za pojedinu kategoriju, različite su cijene po domovima, da je najviša cijena 380 eura. Znači, ako ćemo uzeti da je tržišna cijena, što je, ako pratite, ja sam malo ušla u ovu problematiku koja je vrlo kompleksna i kojom bi stvarno trebala, zahtijeva jedan sustavan i sasvim drugačiji pristup. Ako vam mirovina HR, gdje se stvarno umirovljenici, njihovi sindikati, priznaju da je ta cijena 1400-1500 eura, ako udruga poslodavaca u socijalnoj skrbi također računa to, nismo ni mi na pamet išli s ovim cijenama, vršili smo nekakve izračune, a spominjati samo inflaciju, dobro, svak spominje ono što je lijepo za čuti. Ja se s tim slažem, to je opravdano i legitimno. Ali od povećanja 1.5.23. cijena rada je otišla znatno. Vlada je u lipnju 23. uvela stalne dodatke na plaće temeljem koeficijenata koji su bili u rasponu od 98 do 163 eura, zavisi od koeficijenta koji imate, i to je ušlo poslije u koeficijent ovaj zajednički, što ga nazivaju hibridni koeficijent, temeljen ove nove. Onda je 5% u 11. mjesecu išla osnovica plaća, da bi 1.3. ponovo išla, ja se ispričavam radi malo, ali problematika je, 1.3. ponovo išla uredba o koeficijentima koja je došla do drastičnog povećanja plaća. Nemojte sada shvatiti da ja imam nešto protiv što su ti ljudi dobili, već oni u svakom slučaju zaslužuju, ali neko to sve treba financirati. I tu je došlo do preko 30% povećanje mase plaća po domovima. Hvala. Pa samo da vam kažem da je na mjesečnom nivou u domu Split 110 i tako da je to na... Evo, hvala, bit će prilike u dopunskom isto vjerojatno pitanju i odgovoru. Kolegica će sigurno postaviti dopunsko pitanje pa ćete imati još dvije minute. Okay.
Hvala na odgovor. Ja sam ove podatke iz medija i ono što sam imala na stranicama upravnog vijeća. Samo malo, moje dopunsko pitanje. Ja znam da je po kolektivnom ugovoru i da su cijene, pogotovo plaće medicinskih sestara, znatno narasle, ali recimo po ovome što je donesena nova odluka, recimo sama prehrana, tamo vam negdje iznosi, ja mislim, 388 eura, a normativ za sva tri obroka iznosi od 10 do 11 eura, po ovome iznosi vam negdje oko 12 eura. Ako imate 1000 štićenika, pa po dnevno po 1000 eura, pa to sad zbrojite, može se dobiti na nekoj uštedi. Znači, bilo bi dobro da imamo neku specifikaciju tih troškova. Znam da je najveće povećanje odnosi se na radnu snagu, ali na ove sve druge troškove mislim da može doći do uštede i da mogu biti cijene niže domova starih i nemoćnih. Prozvat ćete me da su domovi, privatni domovi skuplji, točno, ali privatnik mora kupiti zemljište, mora izgraditi zgradu, mora kupiti svoju opremu, ali ovi štićenici ipak su ulagali tokom svoga rada 30 do 40 godina u sve te ustanove koje su oni svojim kao porezni obveznici izgradili. Hvala kolegice, evo odgovor pročelnice. Svi su plaćali doprinose. Ja sada stvarno mislim koristiti pozornicu županijsku za populizam, ja to ne mogu. Jednostavno ne mogu. Hvala. Ja se s tim ne znam nositi. Jer i ja sam plaćala i plaćam još uvijek u te fondove. Nikad mi niko nije bio u domu. Nisam dobila društveni stan, a jedva sam i dijete upisala u vrtić. Studentski dom nisam ni tražila. Tako da nemojte s tim, jer mi ovdje govorimo kad izbijemo ove iz broja od 1000 za koje se skrbi i županija i država i svi, i utvrđeno je da oni ništa nemaju, ostane 830 ljudi. Splitsko-dalmatinska županija 21% stanovništva ima starije od 65 godina. Evo, ja sam kandidat koji ima uvjete za podnijeti papire, za upisati se na listu čekanja. Tražit ću apartman na Zenti, to će mi biti u zamolbi i čekat ću svoj red. Valjda ću ga dobiti do 75. ako bude novaka, još ću vitalna ući u... Hvala. Evo, dobro. Kolegica... Ne, nema, to je bio pitanje podgovor. Kolegica Kristina Vidan. Dobar dan svima. Moje pitanje je zapravo ponovljeno pitanje sa sjednice iz lipnja, a odnosi se na realizaciju regionalnog centra Čisti okoliš u Lećevici. Znači, u lipnju smo postavili pitanje, ja i još neki tu vijećnici, vezano za realizaciju, na koju nismo dobili konkretan odgovor. Pa evo, ja sad ponavljam i poslala sam na mail pitanje pismeno i molim da mi se i pismeno odgovorite. Govori do kuda je došla prva faza u Lećevici, kada očekujemo da će biti gotova studija utjecaja na okoliš i kako će to utjecati na krajnji rok realizacije regionalnog centra Čisti okoliš u Lećevici. Dakle, koliko smo pomakli krajnji rok, kada očekujemo da će Lećevica biti u funkciji. Hvala. Hvala. Pitanje je postavljeno zamjeniku župana Šošiću. Kolegice, ili hoćete pismeni odgovor ili usmeni? Hajde. Kratko pa možda... Dobro jutro svima, lijep pozdrav. Dakle, ne sjećam se da je odgovor u lipnju bio nekonkretan. Dakle, odgovor u lipnju bio kondicionalan. Kao što i može biti kondicionalan, obzirom da se radi o studiji utjecaja na okoliš i procjeni utjecaja na okoliš, jer tu radnju i taj dokument izrađiva tijelo koje je sastavljeno više od 15 osoba, pa bi svaki točni datum bio prejudiciranje onoga kad će oni obaviti radnju.
ali rekao sam vam i zadnji put, dakle, prva faza treba biti gotova do nove godine. To smo rekli, jel tako? Očekivamo drugi, treći mjesec raspis natječaja za drugu fazu. Očekujemo, ako ovaj kondicionalni uvjet bude zadovoljen, očekivamo negdje do Uskrsa PUO potvrđen. Dakle, nisam mogao biti konkretniji. Što znači da ono što je komunicirao direktor regionalnog centra čistog okoliša i kraj 26. godine su dohvatljivi rokovi. Dakle, nisam mogao biti konkretniji, vrlo temeljito i konkretno. Hvala. Kolegica Vidan, dopunsku. Ja ću samo zahvaliti na odgovoru, ali prošli put nije bilo rečeno ovako konkretno. I evo, pratit ćemo dalje te vaše datume, hoće li se realizirati. Hvala. Sljedeći je kolega Joško Markić. Poštovani gospodine predsjedniče, kolegice i kolege, župane i svi nazočni. Ja imam pitanje za ravnatelja ljekarni iz Splitsko-dalmatinske županije, međutim ravnatelj nije tu, pa onda ću evo moliti da se proslijedi pisano. Dakle, to je jedan anonimni mail koji je došao na klub SDP-a u Saboru, pa je proslijeđen meni, gdje se djelatnice žale, anonimne, dakle, na netransparentno produžavanje ugovora o radu nakon 65. godine života. One navode da su provele svoj radni vijek kao poštovane voditeljice jakih ljekarni u Domu zdravlja i dežurnih ljekarni te Galenskog laboratorija, da su zamolile za produžavanje radnog odnosa, ali su ih otpisali, iako su bile spremne raditi u udaljenim depojima i otočkim ljekarnama, a da se ovisno o bliskosti ravnatelju ustanove nekim drugim magistrama farmacije produljio ugovor na radu od 3 do 12 mjeseci. Pa evo, čisto me zanima i stav ravnatelja o tome. To je prvi dio pitanja za njega, a drugi je, u istom mailu se navodi kada se ode na porodiljni dopust, da se nakon isteka istog ne vrate na ista radna mjesta, da budu određene maknute s mjesta voditeljica ljekarnih, pa evo isto tako stav o tome. Dva su pitanja, ali dobro, upućena su istoj osobi. Pisani, dakle, dobit ćete pisani odgovor s obzirom da nema ravnatelja ovdje. Hvala. Sljedeća je kolegica Mila Bilić. Evo je. Dobar dan svima, i lijevima i desnima, županu, dožupanima, predsjedniku i svima nazočnima. Centar, pa rekla sam i lijevima i desnima. A pa... Ja ovdje... Aj, molim vas, dopustite mi da iznesem nešto meni neobično što ja ne razumijem, jer u kontaktu sa našim građanima i u obilasku njihovih naselja obratili su mi se na koje nisam znala odgovori, pa sad upućen ovo upitnik županu ili do županima, jer i meni je ovo čudno, ali ću pročitati to kako su mi se građani obratili. Znači, radi se o stanovnicima mjesta Plano, koji više nisu priključeni Planome, nego su Labinu, Trolokvama u općini Prgomet. Ja ću vam sad pročitati kako su oni se meni obratili. S obzirom na to da uskoro započinje izvođenje radova na izgradnji
primarne i sekundarne vodoopskrbne mreže u naseljima Labin, Trolokve u općini Prgomet, obraćamo vam se ovim molbom kao stanovnici rubnog dijela općine Prgometa, naselja Labin, a to je što sam vam rekla, to vam je dio Planoga, to vam je, uopće nema razvojenosti, nego su kuća do kuće. Naša je situacija specifična, te bismo vam je ovim putem kroz nekoliko ključnih točaka željeli pojasniti, iznijeti naše prijedloge i zamoliti vas za pomoć. Svjesni smo da je priključivanje rubnih dijelova naselja Labin zahtjevno i problematično, te da projekt izgradnje vodoopskrbne mreže trenutačno ne obuhvaća spomenuto područje. Međutim, s nadom u rješenje naših problema i priključavanje na vodoopskrbnu mrežu iznosimo specifičnosti za koje se nadam da bi mogle biti ujedno i rješenje našeg problema. Inače, naše zemljišne čestice i kuće administrativno posljednjih godina pripadaju Labinu, puno bliže smo mjestu Plano, koji smo nekoć administrativno i pripadali, od Labina smo udaljeni 6 km, bez ikakve urbane povezanosti, unutar te udaljenosti nema ni jedna kuća, a od Planoga tek 1 km u gotovo neprekidnom slijedu kuća. Vodna stanica nalazi se na samom rubu mjesta Plano prema Labinu, te je od našeg područja udaljena oko 500 metara zračne linije. Smatramo da bi puno jednostavnije, a u konačnici i financijski isplativije bilo kad bi se ovo područje spojilo sa vodovodnom mrežom u Planome. Kolegice, možete i pisanim putem cijelo pitanje dostaviti. Predugo bi trajalo da ovo čitanje. Već ste probili rok. Evo, samo kratko postavite pitanje županu, dakle, kako namjerava riješiti ovaj problem? Evo, možda. Evo, ja ću samo reći da na koncu željeli bismo naglasiti izuzetno veliku potrebu za priključivanje na vodoopskrbnu mrežu, jer se na ovom području nalazi 17 nastanjenih kuća, 2 obiteljska poljoprivredna gospodarstva, 1 obr za proizvodnju, te 3 ugostiteljske kuće za najam s bazenima. Za pretpostaviti je da će se u budućnosti izgraditi u ovom dijelu naselje nastaviti s obzirom na kupnju oko 20 zemljišta na navedenom području, jer ja vas molim da mi dozvolite, jer ja moram ljudima odgovara, jer meni je sad ćemo čuti, ja sam bila u tom naselju. Odlično. Biće prilike kroz dodatno, najprije da čujemo odgovor župane, je li zamjenik župana ili pročelnica Vuković, kako dogovorite se tko će? Evo, pročelnica Vuković, kratko, ali bit će pisanim putem odgovoreno, kolegice sigurno detaljnije. Evo. Molim. A imamo 2 minute, pa evo sad. Ja ću vam samo kratko odgovoriti. Vjerojatno se to odnosi na ovo područje Lečevice, ali za ovo je nadležan vodovod Split, vodovod i kanalizacija Split. Vi ćete nama dostaviti to pitanje, mi ćemo proslijediti i odgovor ćemo vam dostaviti naknadno kad dobijemo od vodovoda. To spada u... Vjerojatno hoće, ne mogu vam ja sad obećati, moram pitati vodovode. I kad dobijemo odgovor, dostavit ćemo. Jesu, ali sad je pitanje da li su oni to sastavili u aglomeraciju, pa ćemo vidjeti. Znači, zatražit ćemo odgovor i kad dobijemo, dostavit ćemo. Evo, dakle, sažeto, mjerodavan je vodovod, a pisanim putem ćete dobiti pojašnjenje cijelog priče. Hvala. Sljedeći je kolega Matejas Josipović. Dobro jutro, sve ja skupa pozdravljam. Župane, dožupani, pročelnici, mediji, kolegice i kolege. Imao sam sukus pitanja, ja ću se opet povezati kao uvijek baš kao voda, jer to je jedan opet eklatantan primjer funkcioniranja Hrvatske države.
a kako župane i pitanja se odnosi na župana i proče, sad više ne VD nego pročelnika Radovedenića. Znači, Luka Baška Voda, nelegalni objekat, radi. Znate odgovore pročelnice, ukinuta koncesija, ukinuti minimalno tehnički, žalba ministarstvu, ali se radi i izvlače se pare. Kažu nova Fimi Media, on izvlači pare iz nelegalnog rada, a njega županija i stranka ne dira i on može odrađivati kriminal u državi. Konkretno pitanje pročelniku Mariju. Dobro znate da niste odradili sve kako je upravni postupak i onu kontaminiranu građevinsku dozvolu, iako ste dobili očitovanje šefa katastra da je poništio rješenje na elaborate na kojima se ishoduje građevinska dozvola. Vaši odgovori bili prema medijusima, ako katastar se pisano očituje da je pokrenio proceduru proništenja, da ćete vi izdati rješenje o obustavljanju upravnog postupka, izdavanje izmene i dopune građevinske dozvole. To niste napravili. U međuvremenu ste dobili informaciju da je taj nečasnu i kriminalnu radnju trebala pokriti naša županija darovnim ugovorom da bi se to zemljište ispod uljare, jer vam je sad izbalans, imate građevinsku dozvolu, a zemljište i dalje na Republici Hrvatskoj. Pročelnica Ana Marija Bralić-Ilić vam je zadnji put rekla da je državno odvjetništvo zaustavilo darovni ugovor pokrivanja tih radova do okončanja kaznenih izvida. Sad vas ja pitam, pokrenut je postupak izdavanja uporabne dozvole za tu kontaminiranu proceduru. Ako opet uzmemo upravni postupak članak 55 koji regulira, ako postoji osnovana sumnja na počinjenje kaznenog djela, upravni postupak se obustavlja rješenjem do okončanja kaznenog djela. Da li ćete vi sada, pošto dobro znate da se radu istražne izvidne radnje, po tom pitanju, po svim tim nelegalnim, nečasnim raganjima, prikrivanja, ne treba tu drugo reći nego kaznenog djela, da li će vaš ured, odnosno naš ured, opet postupiti mimo upravnog postupka i izdati uporabnu dozvolu, iako je cijeli proces kontaminiran? To je moje pitanje, da ostane ili ćete postupiti kako ste trebali, ne izda građevinsku dozvolu, iako ste znali da su falsificirani papiri krivotvoreni i to je se svojim očitovanjem, ja ću ga dostaviti svim vijećnicima, to, jer ostaje to nedefinirano. Znači, kad je šef katastra Makarska, kad je šef Makarska se očitova da je pokrenio poništenje elaborata i vi ste trebali obustaviti građevinsku dozvolu. Vi ste taktički to odigrali i možda se sad pojavi nova hidroelektrana na Uni, da će biti građevinska pravomoćna godinu dana na važeća i kasnije se neće moći poništiti jer će proći ovi rokovi kad završe istražne radnje. Molim odgovor, hoćete izda uporabnu dozvolu. Evo, kolega Radovanović. Moje poštovanje svima. Postupit ćemo sukladno zakon. Hvala. Dopunsko pitanje. Bilo kratko i jasno. Tako ste mi odgovorili i meni i medijima i u prvom slučaju. I niste postupili po zakonu. Znači, molim vas da obratite pažnju, kao što se državno odvjetništvo očitovalo našem upravnom odjelu za imovinu, da se obustavljaju bilo kakve radnje do okončanja kaznenih izvida i eventualno kaznenih postupaka, pa vas molim da obavijestite vašu ispostavu Makarska, da obustavi postupak, tako reći, legaliziranja nezakonitih radnji, jer onda još jednim činom sudjelujemo u kaznenom postupku. Hvala. Hvala. Nema potrebe za odgovorom. Sljedeći je kolega Luka Roguljić. Da si ti. Sad iza Luka. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Moje pitanje za župana i pročelnika Đonlića. 479 djece koje su trebali ići u prvi razred, odgođen je upis u taj prvi razred, znači imamo 479 manje prvašića
koji su trebali biti u školama, nisu. Razlozi su različiti od gledanja puno po mobitelima, televizije, emocionalne nezrelosti i tako. Mene ovdje zanima, da puno ne duljim, što županija i pročelnik misle poduzeti, koje edukativne programe prema roditeljima i djeci da dogodine ovaj broj ne bude ovakav. Hvala. Hvala. Odgovorit će župan. Nažalost, poštovani potpredsjedniče županijske skupštine, 479 djece ove godine nije zadovoljile uvjete, bilo motoričke, bilo neke druge, da mogu se upisati u prvi razred. To je 15, odnosno 16 odjeljenja prvašića. Lani smo imali 300 i nešto i to rapidno raste. Problem je u tome da čak i među ovih 479 ima djece koji lani nisu zadovoljili i ti isti nisu zadovoljili. Pa neće valjda u 9. godine života krenuti u osnovnu školu. I ja se s vama apsolutno slažem da ovo društvo treba nešto poduzeti. Da li tu djecu upisati i asimilirati unutar zajednice, ali isto tako ćemo se svi skupa složiti da je odgovornost na svima nama. I roditeljima, i zajednici, i liječničkoj struci, jer najveći problem oko ovih 479, razgovarali smo prošli tjedan sa nizom ravnatelja, sa nizom, pa i sa pročelnik Đonlić, žao mi je, tu je otišao isto radi svog djeteta, nešto, vratit će se. Od tih 479 djece, struka je rekla da je najveći problem da ne mogu zadržati koncentraciju više od 10 minuta i da jednostavno automatizmom iz rusaka prvašić vadi mobitel i sasvim mu je normalno da dok mu test taj traje od 15 minuta, on vadi mobitel jer ne može izdržati ni držati koncentraciju na predavanju. To su problem za širu zajednicu i s vama se apsolutno slažem. No, ja sam spreman uvijek na sve, pa i na ajmo donijeti radikalne mjere da nema u školi korištenja mobitela ovdje. Pa ja sam. Pa svi pametni su za to. Prema tome, za komunikaciju i za razgovor sam apsolutno spreman. Intenzivno zadnje vrijeme kažem, evo rekao sam i radna asistenata, sam išao u Zagreb, ići ću opet u Zagreb i da mi imamo, podsjetio, imamo kolege župana, ja sam ove godine domaćin, 26. i 27. rujna. Svi župani će biti ovdje, kako sam tada pokrenuo inicijativu za sad se pokazalo, a znam da su me neki ovdje i ovdje napadali na županijskoj skupštini, zašto je odgoda škole, a najbolje se vidjelo ove godine da je iznimno pogođen termin ove odgode početka nastave. Ja i bez ikakvog ustručavanja ću i tu temu pokrenuti, ali moramo o tome zaista šira zajednica komunicirati. Hvala. Evo, jednostavna rješenja su često najbolja. Kolega Loguljić, dopunsko pitanje. Zabrani. Dobro, znamo da imamo problem, znamo i više manje što je uzrok tog problema. Moje pitanje je da li ova županija razmišlja o nekim edukativnim programima kako za djecu, tako i za roditelje, djece od 6-7 godina koji se upisuju iduće godine u prvi razred osnovne škole i da li županija može jednostavno biti pokrovitelj toga. Hvala. Hvala, odgovor na dopunsko pitanje. Može, međutim, ne morate znati da predškolski odgoj, a ovdje se radi o predškolskom odgoju.
Aha, hvala Damire. Vi morate znati da djeca dok ne u školu su, oni su predškolski odgoj, u predškolskom odgoju nadležnosti lokalnih zajednica. Mi možemo pokrenuti inicijativu, ali ne možemo preskakati lokalne zajednice koji su osnivači predškolskog odgoja. Tu edukaciju mi možemo osigurati financijska sredstva lokalnim zajednicama da se radi ta edukacija, struku da se radi ta edukacija, jer nemamo struke baš svagdje, nego u većim centrima. I apsolutno jesam za, ali bez oni koji su zato nadležni, a to su lokalne zajednice, ne možemo raditi ništa. Hvala. Sljedeći je kolega Tonči Bulić. Ne možete. A ne možete, kolega, kolegice, kad dobijete riječ, ne možete. Tonči Bulić nije nazočan. Sljedeća je kolegica Jadranka Brečić. Ovdje ovo malo kada N ima. Dobro je. Sve vas skupa pozdravljam. Evo, pitanje za doktora Rađu. U Imotskom dom zdravlja se već dosta dobro obnovio i zahvalni smo na tome, ali evo vide se na njemu neki solari, pa bi ja vola da nam doktor Rađa još malo o tome kaže šta to i otkud to i kako to. Evo, zahvaljujem. Hvala. Poštovani predsjedniče, uključeno, čuje se. Poštovani vijećnice i vijećnici, dom zdravlja je, Imotski je četvrti objekat doma zdravlja od 102 objekta ukupno na kojem su stavljene energane. Prvi objekt je u Splitu Mertojak, pušten u rad spojena mrežu, točno na staru godinu prošle godine. Tokom ove godine su još tri objekta, Imotski Vrgorac i Dječji dispanzer, postavljeni zajedno sa Dalmatinskom energetskom agencijom, znači Dom zdravlja i Dalmatinska energetska agencija, postavljene su energane na ta tri objekta. Uglavnom, instalirana snaga u Imotskom je 99 kW i očekivano nekakvih 140 do 150 MW sati električne energije godišnje da će se dobiti tom energanom. Sve zajedno u ova četiri objekta, znači ove četiri energane, očekiva se nekakvih 320 do 330 megawatt sati godišnje, što je otprilike nekakvih 10% potrošnje električne energije unutar čitavog doma zdravlja. To bi trebalo biti pušteno. Sve suglasnosti su prošle, imamo ugovor sa HEP-om. Ovih dana bi one trebale biti spojene, ova tri objekta, na mrežu i u pripremi su, mogu odmah najaviti, iduća tri objekta. To je u Kaštel-Sućurcu, to je Matoševa i ne znam sad koji je treći, još tri objekta su sada u pripremi, tako da tokom ove iduće godine sve ovo što se priprema, nekakvih 35 do 40% električne energije bi trebalo biti putem solara osigurano za dom zdravlja. Hvala. Hvala. Kolegice Brečić, hvala. Sljedeći je kolega Marin Urlić. Dobar dan svima. Ja imam pitanje za poštovanog pročelnika Đonlića. Ne vidim ga. Radi se o školi u Podgori. Da mi samo objasni ili ima li kakva situacija sa dvoranom u Podgori. Je li se išta pomiče? Hvala. Hvala. Evo, pročelnik je izašao je u vezi s dvoranom u Podgori, ali pisanim će onda putem dostaviti odgovor na ovo pitanje. Naknadno je i kolega Zipović tražio pisani odgovor također i na svoje pitanje, pa molim da se i to evidentira. Sljedeća je kolegica Daša Dragnić.
Ali ovo televizija, da ne zaboravimo da smo na 30. sjednici. Blesimetar, dobro. Lijep pozdrav svima. Ono što, moje pitanje je bilo malo kompleksnije, jer sam zapravo htjela postaviti pitanje oko cijena u domova za starije i nemoćne, međutim ne na ovakav način, nego više logike oko cijene koštanja, da li zapravo sad oni pokrivaju te cijene, jer znamo da nisu. Zadnje dvije godine zapravo raspravljamo o tome da treba, da treba povećati cijene, odnosno da postojeće ne pokrivaju troškove. Međutim, kako je ta tema pokrivena, barem djelomično, pitanjem i odgovorom, ja ću onda pitati isto vezano za tu temu, jer je važno, znamo da osim pitanja cijena i slično nema i kapaciteta dovoljno, i da je zbog toga jako značajno bilo i zapravo smo se svi pohvalili sa domom, budućim domom u Dragljanima, jel, za stare i nemoćne. I pitanje je šta je s tim, u kojoj je fazi. Onako, na izgled laički bi čovjek rekao da je došlo do nekih zastoja, jer se zapravo ništa ne dešava. Meni ovi umirovljenici iz tamo vrgoračkog područja pišu i postavljaju to pitanje. Naime, svjesni smo svi da se to financira iz omotnice i da su tu sigurno važni rokovi. Pa onda zapravo pitanje, jel, da li će, da ne bi došlo do toga da se kašnjenje dovede do propadanja sredstava. Hvala. Pročelnica Luetić. A, kolegica. Zamjenik župana Ante Šošić. Dakle, vezano za umirovljenički dom, odnosno za centar za starije i nemoćne u zajednici, tako je službeni naziv. Dakle, poznato je tu da smo naporima primarno županije i uz asistenciju grada, ali u manjem dijelu, dobili 5 milijuna i 348 tisuća eura. Ne znam je li poznato, ali ishodili smo, odnosno obavili smo izradu izvedbenog projekta, da bi budući su i projektna dokumentacija i lokacijska, odnosno idejni projekt i građevinska, znatno prije obavljani nego što je današnji trenutak. Išli smo to da bismo konsolidirali potencijalne troškovnike, odnosno da bismo imali manja odstupanja od procjene vrijednosti prilikom objave javnog natječaja. Bilo je jedina teškoća koja je bila, mislim da ćemo je otkloniti, odnosno siguran sam da ćemo je otkloniti, što smo imali gore učitelje koji su stanovali u objektu sa jednim ovako dosta nedefiniranim statusom, sa jednim reliktom prošlosti, jer je praktički u imovini škole, odnosno posredno Splitsko-dalmatinske županije, su stanovali ljudi koji su imali potrebu da negdje žive. I tu smo imali jedno ročište, imali smo tužbu jednog od njih i zato smo zastajkivali, obzirom da se radi o ljudima starije životne dobi, nismo željeli koristiti pravne instrumente i eventualno neke institucije koje na drugačiji način sagledavaju stvari i tu je došlo do određenog čekanja u vremenu. Natječaj će vrlo skoro ići za raspis. Očekujemo da u svim rokovima koji su predviđeni obavimo radnju i da iskoristimo evropska sredstva i mislim da je sasvim dovoljno vremena i dinamički i funkcionalno da se to obavi. Pripomenut ću samo kako mi često, to se ne odnosi na vas, vaše pitanje opravdano i svakako da me veseli vaša briga za umirovljenike. Međutim, imamo mi nako dosta jedan patetičan stil života, pojedini akteri priče. Dakle, ne obavimo ništa u nečemu, nešto sadrži 100 elemenata. Mi ne obavimo ništa. A onda, kao najzagriženiji akteri javnosti,
propitkivamo bilo posrednim kanalima ili neposrednim šta se događa s nečim, želeći time ostaviti utisak i dojam da smo mi baš za to zainteresirani. Vau, kako patetično. Znam ko vam je kontaktirao vas da to pitate, a svakako kažem ponovno čestita na vašem pitanju. Međutim, nemojmo baš ono da ništa ne obavimo, a da smo za sve zaslužni. Evo, ako treba neko biti za nešto kriv, ja ću pristati da ja budem kriv. Ali nemojmo raditi uvijek da ništa nismo napravili za nešto, a da onda potraživamo vrhonaravne zasluge. Kao što neki akteri rade. Ali i to će doći na dnevni red jednog dana kad to obavimo. Nadam se da ste zadovoljni. Hvala. Sa odgovorom. Kolegica Dragnić. Ovo vapi za dodatno pitanje. Za komentarom, za mišljenje. U formi retoričkog pitanja. Ne treba biti. Dakle, ja ću se vjerojatno načelno složiti s vama. Međutim, nezgodno je, bi rekla, da koristite moje pitanje za, za takve izjave, jer onda onako nekakva konotacija se prebaci slučajno i na pitanje i na onoga ko je postavio pitanje. Pa bi vas molila da ne, zato što zapravo ja osobno tu ne mogu stvarno napraviti ništa i ja sam napravila nula, osim, dakle ja jesam u toj kategoriji, osim što smo glasali tu što smo trebali, ali je moja obaveza i pitat šta je s tim, pogotovo što se zapravo vidjelo i postavilo se pitanje i zapravo i jako dobro ovako javno odgovoriti da će se stići na vrijeme, jer znate i sami da ljudi kad počnu pričati, zamišljati, pa kaže ništa se ne dešava, ništa se ne gradi, propaše lova, neće biti doma i tako dalje. Hvala. Odgovor na dopunsko pitanje. Prvo, da i niste u pravu, moj kavalirski stav nalaže da budem blagoglagolji. Drugo, ovdje smo u političkoj areni, pa ponekad moramo igrati tampa sanove, odnosno izvoditi ponekad i driblinge. Naravno da se ovo nije na vas odnosilo, naravno da ste vi ovo pitali potpuno svrhovito i da ste bili participativni, jeste i podržali kroz naše županijske akte, podržali ste praktički oktroiranje ili inauguraciju ovoga projekta. Ovo se odnosilo na nekog pojedinca ili koji nije u ovoj dvorani, koji u principu lije krokodilske suze, a nije niti prstom mrdnio, čak je otežavao situaciju i pokušavao je na tome politički poentirati. Ne radi se naravno ni o nekome koji je na izvršnom dužnosti u jednom gradu, koji na partneri korektno obavlja svoje dužnosti. Eto. Hvala. Ovim smo zaključili aktualni sat. Prelazimo na razmatranje točaka dnevnog reda. Prva je točka prihvaćanje zapisnika s 29. sjednice Županijske skupštine. Ima li tko primjedbi na zapisnik? Nema. Tko je za usvajanje? Molit ću vas, podignite palicu. Ima li tko protiv zapisnika? Nema, hvala, utvrđujem da je zapisnik prihvaćen jednoglasno s 34 glasa za. Točke od 2a do 2m odnose se na prijedloge odluka o dodjeli nagrade Splitsko-dalmatinske županije. Predlažem objedinjeno uvodno izlaganje i raspravu, a glasovanje o točkama pojedinačno. Hvala. Na uvodno izlaganje za ove točke molim vas za tišinu. Na uvodno izlaganje za ove točke pozivam gospodina Tomislava Buljana, predsjednika Odbora za javna priznanja. Izvolite. Pozdravljam sve nazočne. Odbor za javna priznanja održao je 3 sjednice na kojima smo raspravljali i donijeli prijedloge odluka. Javni poziv je bio objavljen u dnevnom tisku Slobodna Dalmacija i na mrežnim stranicama Splitsko-dalmatinske županije, te je rok za podnošenje prijedloga trajao od 15. svibnja do 14. lipnja.
Na 10. sjednici odbora održanog 4. srpnja 2024. godine otvoreni su prijedlozi pristiglih na javni poziv za dodjelu nagrade Splitsko-dalmatinske županije u 2024. godini, te je utvrđeno kako je pristiglo 23 prijedloga i koji su pristigli u roku. Na 11. sjednici odbora održanoj 18. srpnja 2024. godine se raspravljalo o pristiglim prijedlozima. Svi članovi odbora iznijeli su svoje mišljenje o pristiglim prijedlozima, te je zaključeno da je se na idućoj sjednici odbora doneti konačni prijedlozi odluka o dodjeli nagrada. Na 12. sjednici održanoj 22. kolovoza 2024. godine utvrđeni su prijedlozi za dodjelu nagrade Splitsko-dalmatinske županije za 2024. godine kako slijedi. Nagrada za životno djelo. Profesor dr. Dragan Ljutić jednoglasno, profesor dr. Vedran Radonić jednoglasno, akademik Nedad Kambi jednoglasno. Skupne nagrade. Kulturno-umjetnička i športska udruga Cista Velika jednoglasno, oratorij Don Bosco Kman većinom glasova, Splitsko dijabetičko društvo jednoglasno, Hrvatsko katoličko glazbeno društvo Postrana većinom glasova, Kulturno-umjetnička udruga Milan Begović jednoglasno. Osobne nagrade, Josip Željko Bašić većinom glasova, Nedjeljko Kovačev jednoglasno, Ivan Pavišić jednoglasno, doktorica Marija Jović jednoglasno i profesor dr. Mladen Parlov većinom glasova. Obrazloženje svih prijedloga su vam dostavljeni u materijalu. Hvala. Hvala, otvaram raspravu. Je li ima prijavljenih? Potpredsjednica Milija Baldić-Lukšić. U ime kluba Mosta svim izabranim predstavnicima i dobivenim, bilo za osam predloženim, čestitke, a posebno gospodinu Nedjeljku Kovačevu iz Kaštela. Hvala. Hvala. Evo ja se priključujem, to je moj poštovani susjed, čestitam. Nema više prijavljenih za raspravu, prelazimo na glasovanje. Idemo redom. Točka 2a. Tko je za? Molit ću vas. Hvala. Protiv? Suzdržan? Hvala. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 25 glasova za, 4 protiv i bez suzdržanih. Točka 2b. Tko je za? Tko je protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen jednoglasno s 29 glasova za. Točka 2c. Tko je za? Hvala. Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 25 glasova za, bez protiv i 4 suzdržana. Točka 2d. Tko je za? Tko je protiv? Ne. Suzdržan? Hvala. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 25 glasova za, bez protiv i 4 suzdržana. Točka 2e. Tko je za? Tko je protiv? Nema, oni samo. Tko je suzdržan? Hvala. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 24 glasa za, bez protiv i 4 suzdržana. Točka 2f. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Protiv? Nitko. Suzdržan? 4. Hvala. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 25 glasova za, bez protiv i 4 suzdržana. Točka 2g. Tko je za? Hvala. Protiv?
1. Suzdržani. Utvrđujem da je prijedlog iz točke 2G usvojen s 25 glasova za, 1 protiv i 3 suzdržana. Točka 2H, tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? 4. Utvrđujem da je prijedlog iz točke 2H usvojen s 26 glasova za, bez protiv i 4 suzdržana. Točka 2I, tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Suzdržan. Utvrđujem da je prijedlog iz točke 2I usvojen s 25 glasova za, 1 protiv i 4 suzdržana. Točka 2J, tko je za? Hvala. Tko je protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog iz točke 2J usvojen s 26 glasova za, bez protiv i 4 suzdržana. Točka 2K, tko je za? Hvala. Tko je protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen jednoglasno s 29 glasova za. Točka 2L, tko je za? Hvala. Tko je protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 26 glasova za, bez protiv i 4 suzdržana. Točka 2M, tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je točka 2M usvojena s 26 glasova za, bez protiv i 4 suzdržana. Evo, zaključujemo i drugu točku. S time prelazimo na treću točku. Prijedlog odluke o proširenju djelatnosti Doma zdravlja. I pozivam gospodina Marka Rađu, ravnatelja, da nam predstavi prijedlog. Poštovani predsjedniče, vijećnice, vijećnici, ovo je sad u kratko vrijeme drugo proširenje djelatnosti i ovo drugo proširenje djelatnosti je na prvom mjestu usklađivanje sa zakonom. S tim da su ovo djelatnosti koje se pojavile u zakonu, izmjenama zakona o zdravstvenoj zaštiti iz travnja 2023. godine, sve djelatnosti kad se dobije suglasnost ministarstva na ovu odluku, Dom zdravlja ima namjeru sve ove djelatnosti pokretat u skladu sa nekakvim tempom kako i prostor i osoblje i sve drugo ove bude dozvoljavalo, budu mogućnosti. Sve ove djelatnosti su unutar mreže javne zdravstvene službe osim dentalnog laboratorija koji je na čistom tržištu i taj dentalni laboratorij već takav jedan postoji u stomatološkoj poliklinici, tako da nije baš realno očekivati da će se i on oformiti onoga trenutka kad se dobiju sve ove suglasnosti. A ovo sve drugo je putem crvenih uputnica u javnoj zdravstvenoj službi. Hvala, otvaram raspravu. U ime Odbora za zdravstvo, kolega Markić. Hvala gospodine predsjedniče. Odbor za zdravstvo i socijalnu skrb je na svojoj sjednici jednoglasno prihvatio ovu odluku. Hvala. Prijavljen je u ime kluba HDZ-a i partnera kolega Luka Roguljić. Još jednom pozdrav svima. Ova odluka je u stvari usklađenje sa Zakonom o zdravstvenoj zaštiti točka 103 gdje se moraju jednostavno staviti djelatnosti koje do sada Dom zdravlja nije imao. Međutim, ovo je dobro i radi naše županije zbog toga što se fizikalna terapija koju imamo u Kaštelima, ako nađemo, ishodimo još neke prostore, može se
i povećati, a samim tim napravit ćemo rasterećenje svih naših pacijenata koji se nalaze u kliničkom bolničkom centru Split. Pogotovo je problem za te pacijente fizikalna terapija u kući gdje korisnici čekaju i mjesec dana da uopće neko dođe do njih. Sada bi se i to trebalo rješavati. Nadalje, veliki problem, o tome mogu govoriti, jer to svakodnevno u svom radu vidim, su i kronične bolesti, odnosno kronične rane, gdje jednostavno liječnici primarne zdravstvene zaštite ne mogu skrbiti toliko o tim ljudima koji imaju takve probleme. A ova sestrinska savjetovališta i savjetovališta za dugotrajnu skrb za kompleksne pacijente moći će većim dijelom i to pokriti preko domova zdravlja. Važno je napomenuti da ovo sve ide osim dentalnog laboratorija na crvenu uputnicu, znači da sve ide preko knjižice i sve je pokriveno preko Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Vi mene ispravite, ravnatelju, ako sam šta krivo rekao. Posebno mi je drago da što smo napravili prošle godine Centar za mentalno zdravlje djece, da s ovim proširenjem logopedije, psihološke djelatnosti i radne terapije možemo to sad i zakonski širiti. Samo naravno problem je naći stručnjake u tom području, jer nažalost na slobodnom tržištu rada, a i u ustanovama gdje oni rade, sve ih je manje i manje. Zato pozdravljam ovu odluku i ovo će unaprijediti zdravstvenu zaštitu svih korisnika Splitsko-dalmatinske županije. Hvala. Hvala kolega Roguljić. Sljedeća je kolegica Jakšić u ime kluba SDP-a. Pojedinačno. U ime kluba. Možete uključiti, molim vas, mikrofon i zamolit ću potpredsjednika da ne gasi mikrofon. Neka stoji upaljen, neka svjetlo gori. Jasno mi je ovo, naravno, da je to usklađenje sa zakonom, međutim, ima ovdje ona jedna rečenica koja bode oči, a to je da je to širok spektar zdravstvenih djelatnosti koje će dom zdravlja po završetku pravne procedure imati mogućnosti uspostaviti, a ovisno o kadrovskim, prostornim i financijskim prilikama. Dakle, ako se zakon donosio, to je trajalo neki period. Da li je u tom periodu napravljena nekakva analiza? Da li mi imamo prostora, kadrove, financijske prilike? Ili je ovo samo, super, sad će danas izaći u medije da će se dom zdravlja širiti na ovih koliko 8 novih djelatnosti u zdravstvu, a kad bi to moglo biti, to me zanima. Hvala. Sljedeća je prijavljena u ime kluba stranke Centar, kolegica Rosandić. Mi ćemo svakako podržati ovu odluku. Meni je drago radi ovih sestrinskih savjetovališta zato što mislim da smo nekako nedovoljno obratili pozornost na neke kronične bolesti u našoj županiji. Često čujemo dijabetes, ali imamo i hipertenziju i KOPB. Ja stvarno pratim te radionice i uvijek su manje više orijentirane na dojilje i tako dalje, ali puno toga ima za proširiti. I ova psihološka savjetovališta, tu stvarno nemam šta za dodati. A nadam se da ćemo onda imati nekih i djelatnika. Hvala. Hvala. Sljedeća je kolegica Badlić-Lukšić u ime kluba stranke Most. Evo, neću ponavljati što su kolege rekle, ali ja imam konkretna pitanja. Evo, piše ovdje kao prvo dentalni laboratorij.
Prošli put kad smo imali isto proširenje, ja sam postavila upit zašto nema specijalizacija iz dentalne medicine u domu zdravlja, a postoji potreba za tim, pa ste mi onda odgovorili da imamo stomatološku polikliniku koja je isto županijska institucija i da nema potrebe da se daju specijalizacije iz dentalne medicine. Danas vidimo dentalni laboratorij i kažete da je to slobodno tržište. U stomatološkoj poliklinici imate suvremeni i laboratorij, imate jako puno dentalnih tehničara i onda me zanima zašto ne bi mi koristili njihove usluge nego otvarali dentalni laboratorij. Ako se sada stomatološka priključi KBC-u, tada više neće to biti naša institucija županijska, nego će biti samo dom zdravlja. U tom slučaju, dentalni laboratorij, bilo bi poželjno da postoji specijalizacija iz stomatološke protetike, tako da se koriste usluge dentalnog osim liječnika dentalne medicine. I predlažem, kad dođe do tog spajanja, da se prošire specijalizacije iz dentalne zbog toga što postoje potrebe i jako je velik red čekanja pacijenata za specijalističke usluge iz dentalne medicine. Drago mi je, ja sam dala, vi znate, već 6 godina govorim o fizikalnoj terapiji i konačno je fizikalna, davala sam amandmane, stalno sam o tome govorila i drago mi je što je konačno fizikalna terapija došla u Kaštela, ipak je su Kaštela drugi grad u Splitsko-dalmatinskoj županiji i zaslužuju da imaju fizikalnu terapiju, a isto tako nadam se da će se koristiti i usluge fizikalne terapije. Ono što je malo prije doktor Roguljić govorio, to je problem odgode upisa, tako da ove usluge od logopedije što ćemo imati u samom domu zdravlja također će se koristiti i to podržavam. Znači, jedini problem o kojem želim istaknuti je problem dentalnog laboratorija. Ja jesam za to, a ujedno sam da se otvore i specijalizacije iz dentalne medicine, jer Splitsko-dalmatinska županija ima potrebu za tim. Eto, hvala. Hvala. Prelazimo na pojedinačnu raspravu. Kolega Markić. Hvala, gospodine predsjedniče. Pa ja ću se evo nadovezati na raspravu kolegica i kolega. Dakle, meni je iznimno drago također da mi širimo ove djelatnosti, pogotovo imajući u vidu prethodnu raspravu, a i kazano je oko ovog upisa i odgode upisa u škole, a vezano s tim su i problemi asistenata u školstvu. Ja sam već više puta s ove govornice kazao kako bi trebalo biti strateški cilj naše županije, pogotovo kad raspravljamo o zdravstvu, ojačavanje položaja i uloge poliklinike za zaštitu, za rehabilitaciju djece sa smetnjama u razvoju, gdje je njihova odgovornost izrazito visoka, jer znanstveno je pokazano da rana intervencija značajno pozitivno utječe na razvoj djece. I mi onda trošimo iznimno visoka sredstva na asistente u nastavi, a zaboravljamo ovu prevenciju, ranu intervenciju koju je potrebno što prije osnažiti i ojačati. Meni je drago da je i nakon rasprave na ovoj skupštini u mrežu javnog zdravstva, dakle za 50% su povećani timovi psihološke djelatnosti i logopedije. Dakle, sa 8 na 12 i uz potporu Doma zdravlja i sudjelovanje u javnoj raspravi, to smo postigli i to je iznimno važno. I sad je važno to i uspostaviti na način da uistinu funkcionira. Što se logopedije tiče, otprilike 30-ak, možda čak i više djece u vrtićima ima jezično-govorne poteškoće, a iznimno teško dolaze na tretmane i djelatnost logopedije zbog njihovog manjka. Tako da je i dobra stvar što se raspravlja o
pokretanju tog studija na sveučilištu u Splitu. Ja evo pozivam dakle i naš upravni odjel za zdravstvo, a ili naše zdravstvene ustanove. Pred tri dana Ministarstvo zdravstva Hrvatske uputilo u javnu raspravu po prvi put zakon o logopediji u Republici Hrvatskoj, tako da se evo pogleda i ako ima nekih specifičnosti koje bi se možda mogle inkorporirati tu, a što se tiču eventualno lakšeg uspostavljanja logopedske djelatnosti na otocima ili ruralnim područjima, da se uključe u javnu raspravu. Dakle, evo, ja pozdravljam ovo. Hvala Domu zdravlja što iskazuje tu volju. Nadam se da će to funkcionirati. Imaće potporu nas, ali evo, još jedan put osnažimo i našu polikliniku za rehabilitaciju djece s poteškoćama u razvoju i pomozimo da se razvijaju onako kako su razvijeni, na primjer, u Zagrebu slične ustanove. Isto tako, drago mi zbog ovih savjetovališta, mi imamo sada sve veći broj visoko educiranih medicinskih sestara koje uistinu mogu u jednom dijelu preuzeti dio odgovornosti liječnika. Liječnici budu zaposleni, preopterećeni, nemaju nekad vremena objektivno, a dijelom možda i subjektivno, razgovarati dovoljno s pacijentima. Tako da su ova savjetovališta nešto što može tu rupu u komunikaciji nadomjestiti. Hvala. Hvala. Evo, zaključujem raspravu i prijedlog stavljam na glasovanje. Tko je za? A, ispričavam se. Odgovor, joj, ja sam požurio. Požurio sam. Moja greška. Kolega, odnosno ravnatelj Rađa. Žao mi je. Hvala potpredsjednice. Dobro, mene bi bilo lakše da nisam ponovno dolazio. Ovako, gospođo Jakšić, to je konkretno pitanje i kolegici Mili, to su u biti dva konkretna pitanja. Neke djelatnosti su već pokrenute kroz pilot projekt od prošle jeseni, to je mentalno zdravlje, to je u biti psihološka djelatnost i to je sad samo pitanje trenutka kad će HZZO to staviti i uvrstiti u redovno financiranje. Tako da jednostavno sestrinska savjetovališta isto tako su praktički spremna, to je nastavak djelatnosti patronažne službe koja već radi. Znači, neke djelatnosti će se vrlo brzo, onoga trenutka čim HZZO praktički da okvir za ugovaranje i financiranje te djelatnosti, ta djelatnost će se i pokrenuti. Neke druge djelatnosti će malo teže ići, upravo što je i kolega Marki spomenuo, pitanje nedostatka stručnog kadra koje bi to radilo. Svi znamo da logopeda nema, tako da malo teško očekiva da će se logopedija tako brzo moći pokrenuti. Ali definitivno sestrinska savjetovališta, dugotrajna skrb, psihološka, fizikalna, to je nešto što očekujem tokom iduće godine da će sustavno biti pokrenuto i ući u mrežu javne zdravstvene službe. Što se tiče specijalizacija, definitivno specijalizacije u dentalu i ja podržavam u varijanti spajanja naše ustanove zajedno sa KBC-om. Onda jednostavno više nismo konkurencija jedni drugima i onda Dom zdravlja tu ima prostora za pokrenuti i te tipove djelatnosti. Hvala. E, sad zaključujemo raspravu i prijedlog stavljam na glasovanje. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen jednoglasno s 32 glasa za. Prelazimo na točku broj 4. Prijedlog zaključka o davanju suglasnosti na odluku Upravnog vijeća Doma zdravlja radi realizacije aktivnosti u okviru projekta Energetska obnova ambulante Sinj Doma zdravlja. Pozivam na uvodno izlaganje ravnatelja gospodina Rađu. Izvolite. Dom zdravlja je prošle godine u svibnju aplicira na natječaj za energetsku obnovu zgrade. U Sinju je ostala najveća zgrada neobnovljena bez fasade i sa starim krovom i sa starim zatvorima i aplicirali smo na taj natječaj. Za novu godinu kad je bilo proširenje alokacije sredstava za energetsku obnovu, jedan od projekata koji je prihvaćen je i ovaj projekt Doma zdravlja. To je znači ona zgrada u kojoj se nalazi rodilište, zamjena krova, zamjena kompletne fasade, zamjena
otvora, energana, rasvjetna tijela, znači sve što se tiče energetske obnove, i mora naglasiti da je to otprilike nekakvih 60% sufinanciranje EU sredstava, znači 710 i nešto tisuća eura od ukupno 1.340.000 eura koliko je taj projekt. I na taj način će sve zgrade, u Sinju se 4 zgrade doma zdravlja i ove 3 su manje i bilo je kapaciteta da ih i prije obnovimo. Sa obnovom ove zadnje 4. U Sinju će definitivno dom zdravlja dobit i Sinjani dobit puno kvalitetniju zdravstvenu zaštitu i nakon toga slijedi sređivanje zgrade unutar, jer jednostavno to je ostala zgrada koju trebamo idući godina riješiti. Hvala. Ovo se, da, napomena, traži se suglasnost. Traži se suglasnost Županijske skupštine, jer jednostavno ovo su sredstva koja prelaze okvire i ravnatelja i upravnog vijeća. Jer je ravnatelj na 150 tisuća kuna, upravno vijeće na 400 ili 450 tisuća kuna, tako da jednostavno za sve ove ugovore, sporazume i ostalo da ne ide svaki put na Županijsku skupštinu. Hvala. U ime Odbora za zdravstvo, kolega Markić. Hvala. Dakle, nas je pročelnica izvijestila o planovima ove energetske obnove, gdje će se raditi vanjska fasada, krov, solarni paneli i tako, što je sve iznimno pozitivno. U raspravi svi članovi odbora, dakle, dotakli smo se i ovog uređenja, gdje otprilike treba 1.000.000 i nešto eura. Županija će to preuzeti na sebe kroz godinu, 2 ili 3 dana, koliko bude mogla. Tako da je to iznimno pohvalno i unaprijedit će zdravstvenu zaštitu u Sinju i odbor je ovu točku jednoglasno prihvatio. Hvala. U ime kluba HDZ-a i partnera, kolega Roguljić. Ili zgasio, nije. Dobro. Ovo je isto jedan od onoga, nema sad ovdje mira da mu kažem, kad on kaže da se ne ulaže ništa u Sinj, evo, projekt je napravljen, iće energetska obnova, znači ambulanta svih u Sinju, a sa stavljanjem solara, panela, to će u stvari biti male jedinice koje će biti samoodržive. Ovo je još jedan u nizu dobrih projekata koje treba samo nastaviti raditi i izvlačiti sredstva Evropske unije koliko se god može. Ostale su nam samo još 2 godine. Znači, moramo ići koliko god možemo. Važno je naglasiti da ovdje 60% su sredstva bespovratna, a sa 40% će sufinancirati Splitsko-dalmatinska županija i to je jedan od razloga u stvari zašto je ovo na današnjoj sjednici. Osobno i u ime kluba smatram da je ovo jedan iskorak i da ovo treba podržati, samo nastaviti sa daljnjim aplikacijama prema evropskim projektima što se tiče zdravstva. Hvala. Hvala. Vječno svjetlo. Kolegica Balić-Lukšić. Pridružujem se doktoru Roguljiću, pohvaljujem projekt. Je li mikrofon? Jeste uključili? Luka, ti si genije. Evo, još jedan put čestitke. Pohvaljujem projekt i samo upit kad će ovakvi projekt biti i dom zdravlja Trogir. Evo, pohvaljujem ovaj projekt, stvarno svaka pohvala. Građani Sinja ovo zaslužuju, ali isto tako upit kad će grad Trogir, odnosno dom zdravlja Trogir, dobiti ovakvi projekt. Eto, hvala. Hvala. Evo, svi koji se prijavili su dobili riječ. Ravnatelj Rađa.
Evo, vrlo, vrlo kratak odgovor za Trogir. Prvo, na prvom mjestu zahvaljujem ovim pohvalama. A što se tiče Trogira, ostale su doslovno dvije privatne čestice koje još uvijek su u sudskom postupku da se uknjiži. Nadam se da će to vrlo skoro biti riješeno, jer idemo prema sudskoj nagodbi sa vlasnicima i onoga trenutka kad se dom zdravlja uknjiži, onda praktički ima vlasništvo i može aplicirati prema bilo kojim bespovratnim sredstvima, a do tada, nažalost, nije bilo mogućnosti. Inače, u Trogiru dom zdravlja sagrađen 74. godine na izvlaštenim privatnim parcelama kojih je bilo više od 20, koje su sad u zadnjih 7-8 godina prepisane na dom zdravlja i onda je potrebno jednu parcelu objediniti i tek onda u biti ovo sve dalje rješavati. Hvala. Zaključujem raspravu i prijedlog stavljam na glasovanje. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen jednoglasno s 33 glasa za. Točka 5. Prijedlog zaključka o davanju suglasnosti na odluku Upravnog vijeća specijalne bolnice za medicinsku rehabilitaciju Biokovka radi realizacije aktivnosti u okviru projekta Biokovka 5.0 zelena i digitalna tranzicija specijalne bolnice Biokovka u funkciji razvoja lječilišnog i wellness turizma visoke dodane vrijednosti. Pozivam ravnatelja specijalne bolnice gospodina Marka Ožića Bebeka. Poštovani predsjedniče, dame i gospodo vijećnici, vi svi vanje više ste dobro informirani Biokovka i svake godine ovdje, a ovaj projekt koji smo aplicirali već je prolazio kroz županijsku skupštinu, ona je već ugrađena u strateške planove naše županije. Ja ću samo vam kratko objasniti kako je taj put išao. Znači, Biokovka je aplicirala i na natječaj NPO, Nacionalni program oporavka i otpornosti, i prošli smo na tom natječaju. Da bi mi mogli to doći do toga, do situacije da smo mogli aplicirati, prvo smo morali se legalizirati, tako da je izmjenama Zakona o zdravstvenoj zaštiti i izmjenama Zakona o turističkoj ugostiteljskoj službi se Biokovka napokon mogla legalizirati kako bi mogla kao javna ustanova i bolnica baviti turističkom ugostiteljskom službom, odnosno turizmom. Kad smo to napravili, onda smo se kategorizirali kao lječilišni hotel. I mi smo sad kao specijalna bolnica statusno, a možemo se baviti turističkom ugostiteljskom službom na osnovu toga što smo kategorizirani kao lječilišni hotel. I onda kad smo stekli te uvjete, mogli smo se javiti na natječaj, jer natječaj nije Ministarstva zdravstva, nego je natječaj Ministarstva turizma. I zahvaljujući tome krenuli smo u taj projekat i ispostavilo se da smo u samom startu imali kvalitetan projekat i bili smo dobro bodovani do trenutka dok nije uključeno bodovanje koeficijent turističke razvijenosti. Tu smo jedanput pali nisko na 13. mjesto, ali zahvaljujući aktivnosti vlade koja je uspjela naći još dovoljno sredstava u svih 13 projekata koji su bili kvalitetni, su prošli, tako da smo i mi tu prošli i to je osiguran ravnomjeran razvoj zdravstvenog turizma. Jer znate da je sjever Hrvatske ima lječilišta koja su znatno bolje razvijena nego što je Biokovka ili Kalos. Biokovka još ih prati, ali Kalos je dosta zaostao. Tako da smo mi svi skupa ušli u taj projekt gdje je proizvod dodatni turistički proizvod dodatne vrijednosti, to jest bavljenjem zdravstvenog turizma. Dobili smo u 9 milijuna i 100 tisuća eura, projekat 86% nepovratnih sredstava, a da bi mogli ići dalje sa projektom, nas čeka jedna teška procedura,
koja je stalno pod kontrolom svih sustava koji kontroliraju trošenje evropskih novaca, tako da morali smo i na vrijeme dobiti, a imamo malo vremena jer je projekt se zatvara u 6. mjesecu 2026. a mi smo dobili da možemo zadnje račune i zadnji obračune raditi do 3. mjeseca 2026. godine. Zato smo došli na županijsku skupštinu da nam omogući da možemo provoditi natječaj, jer ti svi natječaji, te vrijednosti idu iznad onoga što je ravnatelj ovlašten, a čak i upravno vijeće. Tako da, evo, sad je to pred vama i nadam se da ćemo ovaj projekat zajednički uspjeti dovesti kraju. Hvala. Hvala ravnatelju. Otvaram raspravu. Ime Odbora za zdravstvo, kolega Markić. Hvala. Pa evo, mi smo na zadnjem odboru uistinu imali vrlo ovako ugodan rad. Dakle, mi smo i ovu točku jednoglasno podržali. Ono što smo svi u raspravi kolege i kolegica se izjasnili, da je ovo uistinu nešto što treba pohvaliti, što je iskorak, da imamo sve stariju populaciju, da imamo sve više bolesti lokomotornog sustava, da trebamo unapređivati i rehabilitaciju, i ono što je pogotovo dobro i što smo dobili u ovim zadnjim izmjenama i povećanje broja kreveta, što će, ja vjerujem, našim sugrađanima omogućiti bržu protočnost u vašoj ustanovi, tako da evo, čestite. Hvala. U ime kluba HDZ-a i partnera, kolega Luka Rogović. HDZ-a, HSP i partnera. Dobro. Pohvaljujem napore kako ravnatelja, tako i upravnog vijeća, jer na zadnjem sastanku kad smo bili sa gospodinom Vukelićem i kad smo tražili 40 kreveta za Biokovku, to je bila nemoguća misija, ali je HZZ odobrio 40 kreveta, tako da ne bi mislili da je ovo samo za strance koji će se tu liječiti. Znači, kompleks Biokovka kao jedina specijalna bolnica u Splitsko-dalmatinskoj županiji, to što se nalazi u Makarskom primorju, samim tim će i povećati kvalitetu i zdravstvenog turizma, ali i naših korisnika. Tako da sad specijalna bolnica ima 120 kreveta za osiguranike HZZO-a. To će za trećinu povećati, jednostavno, da ljudi koji imaju teške kronične bolesti ili ozljede puno lakše će dolaziti u Biokovku na liječenje i rehabilitaciju nego do sada. Važno je istaknuti da je 86% sredstava koja se ovdje bespovratno dobivaju, i to je veliko. Za razliku, vidjeli smo tamo, uspjeli su riješiti 60% za Dom zdravlja Sinj, ovdje čak 86%, a ovaj ostatak od 14%, nešto manje, to će rješavati Splitsko-dalmatinska županija u ova dva dijela, ja mislim kroz ovu i kroz iduću godinu, a to ćemo vidjeti na rebalansu proračuna. Sami naziv Biokovka 5.0 pokazuje u stvari da je to jedan veliki iskorak prema naprijed i da će Biokovka, da sad kad se bude govorio o Biokovci, neće se govoriti kao jednom rehabilitacijskom centru koji se nalazi u našoj županiji, nego će se govoriti o jednom elitnom mjestu gdje kako za naše korisnike, a tako i za strane turiste koji se žele liječiti. I samim tim Istra neće više biti perjanica zdravstvenog turizma i wellnessa. Sad to pokazuje Splitsko-dalmatinska županija preko specijalne bolnice Biokovke. I ovo treba samo jačati i omogućiti ravnatelju, upravnom vijeću, da ove odluke provode. Hvala. Ne dire. Dobro, sljedeći je kolega Josipović. Kolega, mikrofon upalite. Kolegice i kolege, lokal patriotski moram ovu točku odraditi ovdje. Ipak se to radi u mojoj Makarskoj, mom bebeku.
htio bi zbog javnosti samo par sitnica apostrofirati. Sve ovo što se tiče zdravstva je po meni zakonski ispravno i pohvalno i širenje kapaciteta. Ovdje mi ostaje uvijek jedan upitnik, ugostiteljstvo u sklopu zdravstva. Znači, povezat ću to na mišljenje Ministarstva financija da se jedinice lokalne uprave i samouprave ne mogu baviti uslužnim i proizvodnim djelatnostima sa, hoće to reći, da općina ne može imati pizzeriju, restoran i tako dalje. To je mišljenje Ministarstva financija u samoupravnom djelokrugu jedinica lokalne samouprave. Županija ima u samoupravnom djelokrugu još zdravstvo, jel? I ova sva tematika bi bila meni prihvatljiva i dajem podršku, širenje kapaciteta i sve što je vezano uz zdravstvo. Ali smatram, pošto je Biokovka 100% vlasništvo županije, a zakon ne dozvoljava ni osnivanje jedinicama lokalne i regionalne trgovačka društva koji se bave sa uslužnim, proizvodnim i takvim djelatnostima. Da li u ovom dijelu gdje mi Biokovku podržujemo ne samo u zdravstveni jedan megacentar, nego jedan uslužni centar, ako uzmemo u obzir da koliko mi imamo dole uslužnih restorana, kafića i svega toga, znači ulazimo u jednu sferu da li je to zakonski utemeljeno i ispravno. Ako uzmemo sada još zadnju sjednicu Županijske skupštine, gdje je na jedna od točaka bila koncesija pomorskog dobra ispred Biokovke. Na odboru nam je dana informacija da je Državno odvjetništvo inzistiralo da ta koncesija koja je predviđena za natječaj mora proći natječajnu proceduru. Mi smo je ovdje, ovo tijelo je, odnosno župan je povukao i rečenica je bila da će se pokušati postupiti po nekom drugom zakonu i direktno i to pomorsko dobro dodijeliti Biokovci. Znači, opet kažem, sve što je u zdravstvo podržavam, ali ovaj komercijalni dio gdje zadiremo previše u ugostiteljstvo, u koncesije ležaljki ili pomorskog dobra, tu stavljam upitnik i postavljam pitanje zakonitosti obavljanja ugostiteljskih djelatnosti unutar zdravstvenog centra. Jer, kažem vam, imam mišljenje ministarstva, da napomenem to vežen ovaj, uvijek uz moju problematiku s Baškom vodom, da je apsurdno da se općina prodaje pice, Coca-Cola i tako dalje, a nema vrtić. Znači, imam mišljenje da ne možemo se baviti ugostiteljstvom ni proizvodnim djelatnostima, a sad samo pitanje koje se odnosi na projekt, 86,40% je bespovratna sredstva, ostaje onih 13,5%, to je cirka milion, u predviđenim ovim sredstvima, to uvijek eksplodira, 1.300.000 eura. Da li to osiguravamo mi, županija, ili ustanova Biokovka iz svojih sredstava? To su mi neke pitanja na koje bi molio odgovor. Hvala. Hvala, imamo repliku. Kolega Markić. Ma ja ću samo kratko, ali vjerujem da će ravnatelj puno to bolje. Dakle, ove djelatnosti i sve ovo je predviđeno u djelatnosti zdravstvenog turizma. Dakle, ništa od ovoga nije da iskače iz nečega. Dakle, u zdravstvu postoji i posebni zdravstveni turizam koji onda uključuje ove dodatne djelatnosti. Hvala. Odgovor na repliku, kolega Josipović. Kolega Markiću, da, ako je to u sklopu bolnice, ali ako mi stvaramo i širimo područje djelovanja na pomorsko dobro, pa otvaramo dodatne pizzerije, restorane, koje nisu u sklopu tog objekta ili te bolnice, nego su usputne djelatnosti koje ta bolnica sebi priuzima, onda dolazimo u sferu povrede zakona o djelatnostima, jer ono što nije dozvoljeno jedinici, u ovom slučaju regionalne sredine, nije dozvoljeno i trgovačkom društvu kojemu ga ona osniva. Znači, ne može općina osnovati, prodavati ribu i ne može osnovati društvo koje se bavi ribom. E tu, ovo je u redu da je to u sklopu hotela, bolnice,
ima restoran, ima kafić, ali mi govorimo o pratećim sadržajima koji su ovde u velikom obimu. Morate doći na teren, ja sam neki dan otišao prošetao, to je ogromni sada mastodont usluga, restorana, dodatni, plažni i ovoga. I sada ako dodijelimo to, u redu je da mi dodijelimo 20 ležajki, 30 za korištenje, za korisnike tog centra, ali ako ćemo se tu moći baviti nekim popratnim ugostiteljsko-turističkim sadržajima, ležajkama, toboganima, akvaparkovima i tako dalje, sve ono što je bilo predviđeno koncesijom da će to područje sadržavati, onda malo mi ulazimo previše u ekonomski vid poslovanja jednog zdravstvenog predmeta ili jedne ustanove. Znači, previše mi je tu trgovačko-ugostiteljskih sadržaja koje šire to. Znači, ja sam za to, ali držimo se, bolnica i u svom sklopu ima ono što joj treba. Restoran za te goste i tako dalje. Sve ove noćne klubove ili kafe, barove ili ovo ono, mislim da to treba ići na natječajnu dokumentaciju i na natječaj, a ne da bude u službi te zdravstvenog turizma. Znači, hvala. To je moje mišljenje. Kolegica Baldić-Lukšić. Evo, ja pohvaljujem ovaj projekt. Osobito mi je drago što se kapacitet povećao na 120 ležajeva. A isto tako nadam se i da će naši stanovnici iz Splitsko-dalmatinske županije pored toga imati mogućnosti da koriste vaše usluge van uputnica. Želim vam puno uspjeha u radu i što prije realizaciju ovog projekta. Hvala. Hvala. Iscrpili smo sve prijavljene. Ravnatelj Marko Žić-Bebek, osvrt. Hvala, predsjedniče. Ta priča o zakonitosti, mi živimo s njom već od domovinskog rata, znači Biokovka se bavila, ona je bila centar za rehabilitaciju, pa je onda slijedom potrebe za rehabilitacijom, liječenjem ovih ranjenika naših koji su dolazili u Biokovku, ministar Hebrang nas je proglasio bolnicom, postali smo ustanova i ta priča o zakonitosti je sve bila do prošle godine. Znači, i mi nismo mogli nikako se naći nigdje, ni u ministarstvu turizma, ni u ministarstvu zdravstva nismo mogli naći rješenje, pa smo osnovali zajednicu zdravstvenog turizma pri gospodarskoj komori. I onda se tu pokušavalo i godinama, 10-15 godina, i sad je donesen zakonski okvir i sve je zakonski definirano. Znači, Biokovka, specijalne bolnice, bolnice se mogu baviti tom djelatnošću. Što se tiče ovoga pomorskog dobra, mi smo dali zahtjev za pomorsko dobro i mislimo da je tu ovaj državno odvjetništvo malo bilo više restriktivno nego što je bilo potrebno, ali takve su suglasnosti dobili druge specijalne bolnice koje su u istom položaju kao Biokovka na moru bez nekakvih većih problema. Pošto smo mi sad dio Evropske unije, evropske direktive nam kažu da moramo dokazati da imamo lječilišni faktor, da bi mogli biti lječilišni hotel ili specijalna bolnica. I onda nam je naputak iz Ministarstva zdravstva došao i dobili smo dvije institucije koje mogu napraviti nam elaborat da utjecaj mora i klime na području Biokovke ima lječnični faktor i to sad mi smo u tom procesu, tako da neće trebati dokazivati državnom odvjetništvu da se to koristi u svrhu liječenja. Mi smo uvijek baratali sa tim područjem pomorskog dobra i nikad nismo htjeli, nismo dozvolili da to ide u natječaj. Jer ako mi to dajemo natječaj, tu postoji mogućnost i manipulacije i više Biokovka nema kontrole nad područjem koji je ispred samog hotela. Ako damo mi restorane i kafiće nekome u najam, kako ću ja mu kontrolirati radno vrijeme i nivo buke i svega. Tako da smo uvijek radili ono što smo mi mogli napraviti, radimo sami, pa koliko zaradimo, dobro zaradimo, sve što zaradimo se preljeva na proračun specijalne bolnice i diže se standard i gostiju i naših pacijenata.
koliko god mi bolje radimo, imamo i bolji standard i taj standard se jednako dijeli i našim gostima, našim pacijentima koji dolaze radi zdravstvenog turizma, kao i našim pacijentima koji dolaze preko Hrvatskog zavoda zdravstvenog osiguranja. Tu nema nikakve razlike, tako da mi imamo sobe koje su razine 3 zvjezdice, u svakoj sobi je televizija, vidjeli ste danas u novinama piše da li ima televizija, da li plaćaju, ne plaćaju. U Biokovci već godinama u svakoj sobi je televizija i ona je besplatna kako za gosta, tako i za našeg pacijenta. Tako da je da mislimo da je dobro da se bavimo i tom djelatnošću, da nešto i tu zaradimo, jer sve što se zaradi, Biokovka nije trgovačko društvo, niti ima obavezu ostvarivanja profita. Moja je obaveza i djelatnika da Biokovku unaprjeđujemo, da sve što se zaradi, investira se u Biokovku, tako da standard i kvaliteta opreme bude što bolja. Evo, toliko. Hvala. Kolega Josipović se javio za dodatne 2 minute. Ravnatelju, ja ću ustrajati u svom razmišljanju. Ne znam kako će me se shvatiti, ali govorimo, ajmo se uhvatiti ovoga pomorskog dijela. Državno odvjetništvo je dalo svoje mišljenje. Po meni ne bi niko trebao preispitivati odluku državnog odvjetništva. To je najviše zakonodavno, odnosno pravno tijelo Republike Hrvatske. I ako je ono dalo mišljenje da treba ići na natječaj, onda mi ne moramo tražiti sada neke podzakonske akte da bi to odradili. Slažem se sve, ali mislim da takvo jedno zdravstvenoj ustanovi nisu bitni morski i pomorski štekati, kafići i suncobrani ležajki i tako dalje, osim onaj dio ležajki koji se može davati korisnicima, ali bez naknade. To je moje mišljenje i mislim da bi trebali ostati u sferi zdravstvenoga, turističkoga, ali ne ugostiteljskoga, ili ne daj Bože da još imamo akvapark, da zdravstvena ustanova Biokovka ima akvapark, pa svojim wellness ili ovim drugim klijentima naplaćuje spuštanje sa toboganom i tako dalje. Taj dio mi je malo previše. Ja bih zato da se mi zadržimo u sferi zdravstva, širenje tih kapaciteta, poboljšavanje uvjeta samih soba, wellnessa i svega ovoga, a ovo pomorsko dobro nije neophodno za rad i ne moramo biti jedan najveći trgovački ili kakvi subjekt koji će biti na Makarskoj rivijeri. Hvala. Zaključujem raspravu i prijedlog stavljam na glasovanje. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Hvala. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen jednoglasno s 36 glasova za. Točka 6. Prijedlog rješenja o izmjeni rješenja o izboru predsjednika i članova radnih tijela Županijske skupštine. Dakle, obrazloženje u ime odbora za izbor i imenovanja. Dakle, stranka Centar je dopisom 22. kolovoza 2024. izvijestila predsjednika Skupštine o potrebi zamjene člana odbora za financije na način da se umjesto dosadašnjeg člana vijećnika Tonča Bulića imenuje nova članica vijećnica Gorana Rosandić. Slijedom navedenog, odbor za izbor i imenovanja je na 26. sjednici održanoj 10. rujna utvrdio prijedlog rješenja o izmjeni rješenja o izboru predsjednika i članova radnih tijela. Predlaže stoga Skupštini donošenje istog. Otvaram raspravu. Kolegica, je li ima potrebe? Nema. Kolegica Dragnić u vezi s ovim se javila. Izvolite. Da, prihvaćen je. To je samo ime odbora. Ovaj prijedlog je na samom odboru prihvaćen jednoglasno. S 5 glasova za. Obzirom da se radi o radnim tijelima i promjenama, ja bih samo zamolila nekoga ko je zadužen za taj posao u Županiji, ne znam ko, da žurira podatke tamo pod, kad otvorimo na web stranici ove vijećnike Županijske skupštine, ispod svakog onda piše u kojem je odboru i slično. I već sada ima
svega i dupliranja i nebrisanja, i, pa molim da se to ažurira. Hvala. Evo, podržavam prijedlog, dakle i tehničku službu pozivam da to napravi. Zaključujem raspravu. Prijedlog stavljam na glasovanje. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen jednoglasno s 36 glasova za. Točka 7. Prijedlog rješenja o razrješenju i imenovanju člana povjerenstva za praćenje izvršavanja odluka i ugovora o koncesijama na pomorskom dobru na području Splitsko-dalmatinske županije. Uvodno izlaganje gospođa Matea Dorčić, pročelnica Upravnog odjela za turizam pomorstvo. Sukladno članku 7 uredbe o postupku davanja koncesija, povjerenstvo za praćenje i izvršavanje odluka i ugovora o koncesijama sastoji se od tri člana. Obzirom da je kolega gospodin Ivica Čikotić otišao u mirovinu, zatražili smo od Ministarstva mora, prometa i infrastrukture Lučke kapetanije Split da imenuje svog predstavnika, novog predstavnika, i slijedom toga stavljam ovo rješenje o razrješenju i imenovanju člana na način da se gospodin Ivica Čikotić razrješava dužnosti člana povjerenstva, a imenuje se na prijedlog Ministarstva mora, prometa i infrastrukture Lučke kapetanije Split gospodin Ivica Vuletić. Hvala. Hvala. U ime Odbora za izbor i imenovanja, dakle, izvješćujem da je odbor na svojoj sjednici prijedlog prihvatio jednoglasno s 5 glasova za. Je li jedan drugi odbor? Odbor kolega Slaviću. Pozdravljam sve prisutne. Ovaj, znači, odbor za pomorstvo je temelje, znači, online, znači, glasovao i 3 glasa za odlično ste očitovali. Također bi još jedan put pozvao Most da svoga člana čak niti na online ne mogu glasati. Hvala. Evo, pridružujemo se pozivu stranci Most da svoga člana tu potakne ili promijeni ili nešto naprave. Replika može, slobodno, da, naravno. Poštovani kolega, poslani su već gospođi Čizmić papiri za novog člana. Eto, to će biti na sljedećoj sjednici. Hvala. Odlično, odlično. Bogu hvala. Prijavila se kolegica Rosandić u ime kluba stranke Centar. Evo, ja bih čestitala gospodinu Čikotiću konačno na umirovljenju. Bilo je prošlo vrijeme. Samo bi se nadovezala na početak, a tiče se i gospodina. Njemu je također prijavljeno za objekt na Jadrana i koji ima rješenje o rušenju od 2017. godine. Pa sam htjela pitati, je li imate vi informaciju što je pomorska inspekcija napravila po tom pitanju? Jer, ili onda bi vas molila da nam dostavite. Evo. Hvala. To je to. Je li ima drugi? Nema prijavljenih. Pročelnica Dorčić. Poštovana vijećnice Rosandić, nemamo. Jedino od koga smo za sada zaprimili očitovanje, zapisnik i rješenja, kao i presudu Visokog upravnog suda, je Državni inspektorat, služba u Splitu za ugostiteljske djelatnosti, odnosno skraćeno turistička inspekcija. Od kapetanije nemamo nikakvu povratnu informaciju. Hvala. Evo, zaključujem raspravu i prijedlog stavljam na glasovanje. Tko je za prijedlog iz točke 7? Hvala. Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen jednoglasno s 36 glasova za. Točke 8 i 9 odnose se na poslove mrtvozorstva koji su nadležnosti istog upravnog odjela, pa predlažem objedinjeno uvodno izlaganje i raspravu. Glasovanje po točkama pojedinačno. Hvala.
Uvodno izlaganje za ove točke izneće gospođa Dijana Luetić. Evo, ja ću biti stvarno kratka, jer na svakoj sjednici Županijske skupštine imamo neko razrješenje ili imenovanje. Ovdje su općina Šolta. Doktorica je tražila razrješenje. Znate da na Šolti se mijenjaju stalno liječnici, ostaju dva. Kad se doktorica razriješi, ostaju dva imenovana. I za općinu Proložac imenuje se još doktorica Majić, pored doktora Petra Strinića, tako da... Hvala. U ime odbora za izbor imenovanja izvješćujem da je za oba prijedloga odbor prihvatio jednoglasno s 5 glasova za. I odbor za zdravstvo, kolega Markić. I mi smo isto tako jednoglasno se složili. Ja ću samo evo napomenuti, ako se sjećate, lani smo nakon dugo godina podigli naknadu za mrtvozorstvo. Pa evo, ja apeliram kod izračuna proračuna za sljedeću godinu, ako vidimo da imamo poteškoća s ovim, da pokušamo možda korigirati opet naknade za mrtvozorstvo. Hvala. Hvala. To je sve. Pročelnice, nema potrebe ali za osvrtanjem. Zaključujem objedinjenu raspravu. Točke stavljam na glasovanje. Dakle, tko je za prijedlog iz 8. točke? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen jednoglasno s 35 glasova za. Prijedlog iz 9. točke. Tko je za? Tko je protiv? Hvala. Suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen jednoglasno s 36 glasova za. Točke od 10. do 12. odnose se na prijedlog statuta u nadležnosti upravnog odjela za prosvjetu. Predlažem objedinjeno uvodno izlaganje i raspravu. Hvala. Nema nam pročelnika, je li zamjenik jedan ovdje? Kratko. Je li, molim vas, mogu li zamoliti službe? Pogledajte je li netko izvršna vlast. Danice. Samo trenutak, evo, za ove dvije točke tko bi nas mogao kratko izvijestiti. Samo trenutak. U svakom slučaju napominjem, nemojte se razići, u 12 sati je predviđen ručak. Teško bilo procijeniti hoće li trajati koliko ova cijela skupština. Ako završimo prije, a vjerojatno hoćemo, evo, pričekajte malo, popijte kavu, tamo moguće da će to biti malo prije 12 servirano. Jasno, evo, tko nije gladan, nije jesno. Jedino Danica može na odboru. Je li stižu? Gospođo Marijana, je li stiže itko? Aha, dolazi. Dobro, onda evo, strpit ćemo se. Određujem stanku od 5 minuta, molim vas, dok se... 5. E, sada povlačim odluku o stanci. A sve je. Pročelniče, nadam se da niste jeli prije. Ne, ni. Upravo sam evo ispred bio. Dobro. Vrlo kratko, sve tri točke su formalno pravno usklađivanje sa izmjenama zakona i sve detalje možete pronaći u obrazloženjima i u dodatnim materijalima. Hvala, dobro. Ako bude pitanja, možemo odgovoriti. Jasno, evo, sve. Samo se vi lagano dahnite da ne bi bilo da ne bi bilo srčanih problema. U ime odbora, je li itko, kolegica Baričević, odbor za statut i poslovnik, odbor za prosvjetu, je li itko nazočan iz odbora? Vi ćete vijesti. Evo, sve vas skupa pozdravlja. Odbor za statut i poslovnik po svim trim točkama jednoglasno je prihvatio ove prijedloge. Hvala. Hvala.
Kolega Garac, je li odbor za obrazovanje imao i razmatrao točke? Je. Izvijeste nas što je bilo. Izvještavam da predsjednik odbora, gospodin Dinko Bošnjak, nije sazvao sjednicu odbora. A, dobro. Ima li zainteresirani? Nema. Hvala. Zaključujem objedinjenu raspravu i točke stavljam na glasovanje. Točka 10. Tko je za prijedlog? Hvala. Protiv? Suzdržan? Nitko? Izvješćujem da je prijedlog prihvaćen jednoglasno, 33 glasa za. Prijedlog iz 11. točke. Tko je za? Ima sad više. 35. Hvala. Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog iz 11. točke usvojen jednoglasno, 35 glasova za. I točka 12. Tko je za prijedlog? Hvala. Tko je protiv? 35. Tko je suzdržan? Nema. Hvala. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen jednoglasno s 35 glasova za. Dakle, napominjem, u 12 sati, ako već nije serviran ručak, nemojte se razići. Odradili smo sve točke dnevnog reda. Današnje 30. sjednice. Sljedeća je svečana 30. rujna u 11 sati u Hrvatskom narodnom kazalištu. Pozivi će doći. Zahvaljujem još jednom na suradnji i sve vas srdačno pozdravljam.